Hristos vaskrse. Dragi prijatelji, počinjemo drugu sezonu podcasta Kod brane. Podsjetit ću, prva emisija objavljena je pre godinu dana, mislim da je bio 2. maj, i naš prvi gost upravo na Vaskrs, koji je prošle godine padao 2. maja, bio je profesor Milo Lompar. Hvala Bogu i hvala vama, uspeli smo da napravimo jednu tu, da zaokružimo jednu godinu i počinjemo drugu sezonu podcasta Kod brane. Nema boljeg gosta i nema boljeg povoda za ovu posebnu vaskršnju emisiju podcasta Kod brane. Pre nekoliko dana, upravo iz štampe, izašla je jedna divna knjiga koja govori o najvećim duhovnicima Srpske pravoslavne crkve u 20. veku. Sinovi Svetog Save, knjiga o životu, radu i delu svetog vladike Žičkog i Ohridskog Nikolaja, svetog Justina Ćelijskog i svima nama dragog, blaženopočivšeg patrijarha Pavla. Knjigu je priredio svima nama poznati i dragi prijatelj Vladimir Dimitrijević. Vlado, dobro mi došao i Hristos vaskrse. Vaistinu vaskrse. Kako si došao do ideje da napraviš knjigu o sinovima Svetog Save? Svi sinovi Hristovi i sinovi Svetoga Save potiču od Vaskrsenja. Oni su sinovi Vaskrsenja. Jer Vaskrsenje je suština hrišćanske vere. Sve religije su s polja veoma slične. Imaju i molitveni život, i brojanice, i manastire, i budisti imaju kaluđere kao što ih imaju pravoslavni, ali se vere razlikuju po svojoj unutrašnjoj suštini. Suština hrišćanske vere je u vaskrsenju, u pobedi nad smrću. Jer vidite, recimo u budizmu vi isto imate učenje o strastima koje obetaju ljudsku dušu u njenom duhovnom razvoju. Ali konačna istina budizma je recimo nirvana. To znači gašenje, utrnuće svih čulnih želja, posle koje prestaje vrtenje u točku samsare, u reinkarnacionom krugu. Znači, blaženo ništavilo je cilj budizma. Ali šta je hrišćanstvo? Hrišćanstvo se zasniva na veri u vaskrsenje, na veri u pobedu nad smrću. Vaskrsenjem smrt si pobedio, zemlja slavi svoga stvoritelja, kaže Njegoš. I u tome i jeste cela priča o hrišćanstvu. Dakle, ova knjiga nastaje upravo na toj činjenici da su istinski hrišćanski sveti ljudi sinovi vaskrsenja. Vere da Hristos ustade iz mrtvih, smrću smrt uništi i svima u grobovima živo darova. Zato je otac Justin govorio, ako nema Hrista koji je vaskrsao iz mrtvih, onda je naša planeta trkalište priviđenja kadrmisano ljudskim lobanjama. I šta je čovek ako ga smrt zauvek proždire? Šta je čovek ako na ovom svetu živi samo da bi došao do jedne granice, ma koliko ona dugačka bila? Jer kaže, šta kaže u psalmima? Život čovekov je do 70 godina, a kod jačeg do 80 godina i sve preko toga je muka i nevolja. Pa je to dovoljno? I drugo, ako nema vaskrsenja, ako nema večne istine Božje koja se otkriva u vaskrslom Hristu, pa to znači da je ista sudbina Hitlera i Svetoga Save. Ja ne bi mogao da živim sa takvim mišljenjem i da ja ne verujem u to da naš život ima smisla upravo u vaskrsenju i pobedi nad smrću, zaista ne znam kako bih se kretao ovom planetom. Zato su ovi ljudi, vladika Nikolaj, otac Justin i patrijarh Pavle, oni koji su me, otkad sam prišao od crkve u svojoj 20. godini, neprestano hranili svojim prisustvom. Ja sam imao sreću i blagoslov Božji da poznajem patrijarha Pavla. Naravno, neću se ja praviti da sam bio nekakav intimus patrijarha, to bi bilo smešno, ali kao student, kao i mnogi drugi studenti, imao sam veliku blagodat Božju da tog čovjeka srećem na službama, na liturgijama koje on, dok je bio u snazi, svakoga dana služi u patrijaršiju 6 izjutra ovim svešteničkim činom, da razgovaramo s njim posle večernjih službi u Sabornoj crkvi u Beogradu, da ga viđam kad je dolazi Ovčarsko-Kablarski manastir Blagoveštenje, gdje se svake godine odmarao i banjao 15 dana, gdje je sve nas primao. Znači, imao sam sreću da znam tog živoga čovjeka. I moram priznati da kad sad pomislim da sam njega znao, da sam imao prilike da s njim razgovaram kao sa najskromnijim kaluđerom. Nije slučajno što sam poglavlje o njemu nazvao po reči Žarka Vidovića, patrijarh Pavle je bio brat vladika srpski. Vi dođete u Blagoveštenje, meni je ta deda bio bolestan od raka, umro već daleke 1991. I ja odem tamo na večernju službu sa nekim drugovima i kažem, deda mi je bolestan, da li biste vaša svetosti mogli da se pomolite za njega? I on kaže, ja ću ga pominjati na liturgiji, jer i tamo je služio svaki dan liturgiju, i da mi drveni krstić da odnesem dedi. Ja sad kad pomislim, je li moguće da sam ja uopšte znao patrijarha Pavla? A vladiku Nikolaja i oca Justina naravno nisam mogao da upoznam, vladika je Nikolaj upokojio se 1956. a otac Justin 1979. Znači, 56. nisam bio rođen, 79. sam bio dete. Ali sam nekako neprestano osjećao njihovo prisustvo kroz druge ljude koje su oni poveli ka carstvu Božjem. Vladiku Nikolaja sam sretao u ljudima iz njegovog bogomoljačkog pokreta, u njegovom monaštvu, recimo Mati Minodora iz manastira Sretenje Ovčarskoga, bila iz bogomoljačkog pokreta iz sela Gojna Gora, odakle je 17 monaha i monahinja otišlo pod snažnim uticajem vladike Nikolaja i njegovih duhovnika, kakav je bio otac Evstati iz manastira Preobraženja. Pa je ta Mati Minodora bila jedna čudesna monahinja koja je iz porodice Šišovića bila kao devojka, kao i mnoge devojke onog vremena, nepismena. Ali toliko je bila pobožna i čestita i želela da čita Sveto pismo i molitvenik, da je svaki dan sa sobom nosila Sveto pismo i čuvala ovce. Jednog dana Bog joj otvorio um i ona je počela da čita, iako nikad nije učila slova. To je istina. To je istina. Znači, ja sam ju znao. Znao sam i druge bogomoljačke monahe, kao što je bio otac Sava iz Rukumije, kao što je bio otac Sava iz manastira Vaznesenja. I mnogobrojne ličnosti koje su, recimo, oca Ljubu Petrovića, jer otac oca Ljube Petrovića, Vladimir se zvao, bio je član bogomoljačkog pokreta. Znači, otac Ljuba Petrović se formirao u bogomoljačkoj sredini. Selo Riđejevštica, Župsko selo, dalo je, na osnovu pokreta vladike Nikolaja, 60 sveštenih i monaških lica, što muških, što ženskih. Da li vi to možete zamisliti? 60. Naše selo Bresnica, u kome je bio čuveni bogomoljački sveštenik otac Aleksa Todorović, koga i pominjem u ovoj knjizi, je isto tako bilo selo koje je dalo vrlo značajne ličnosti i koje je bilo zaista selo uzorno u hrišćanskom duhu. A taj otac Aleksa Todorović, ja znam njegovog sestrića, koji je isto sveštenik sad u penziji, divnog čovjeka, oca Milana, on je na proskomidiji pre liturgije pominjao 12.500 živih i upokojenih. 2,5 sata je trajala njegova proskomidija. Znači, tu sam upoznao vladiku Nikolaja. A oca Justina kako drugačije nego kroz sve te ćelije i kroz sve ono što on ostavio u veličanstvenom ćelijskom duhu, u ćelijskom izdavaštu, u ćelijskoj radu na misionarenju, u divnim delima njegovih monahinja i tako dalje. Znači, sretao sam i ljude koji su znali oca Justina, koji su mi pričali o ocu Justinu. Recimo, prekrasnu gospođu Olgu Vrankić, u čijem domu u Cara Uroša broj 7 je otac Justin često nalazio pribežište kad dođe u Beograd. Bio je prijatelj sa njenim suprugom, divnim hrišćaninom Perom Vrankićem iz jedne bogate ugledne kuće, koga su komunisti posle rata nekih 7 godina držali na robiji nevinoga, ali koji je svojim dželatima oprostio, koji je bio jedna divna duša. I upravo je gospodin Pera Vrankić bio taj u čijem domu su radili na žitijima svetih koji su objavljeni, a gospođa Olga stara Beograđanka, jedna sveta duša, čija je kuća bila kao hram. Ko zna koliko je ljudi i mladih i starih ugostila, nahranila, primila i ona mi je pričala ocu Justinju i tako dalje. Tako da su se svi ovi ljudi nekako utkali u mene i neprestano to interesovanje za ono što su oni pisali, govorili, za način na koji su živeli, me je godinama navodilo da pišem o njima. Ali malo pomalo ova knjiga je rasla. Ja mislim da je ona nekih 15 godina nastajala na ovaj ili onaj način, pri čemu ja kažem, zato i stoji da sam ja priredio, to nije u suštini knjiga koju sam ja napisao. Ja sam hteo da se u ovoj knjizi čuju glasovi mnogih koji su te ljude znali. Da pred nas istupe vladika Nikolaj, otac Justin i patrijarh Pavle kao živi ljudi, sa svim tim njihovim raskošnim darovima, sa svim tim njihovim čudesnim uvidima, ali istovremeno da ih vidimo kao žive ljude. Mi ovdje imamo recimo dnevnik jeromonaha Vasilija Kostića, potonjeg vladike Žičkog, koji je bio sa vladikom Nikolajem u Vojlovici i onda u nemačkom ropstvu. I onda je on skoro svaki dan pisao šta im priča vladika Nikolaj. I mi tu sad vidimo priču o njegovom detinjstvu, o njegovoj mladosti, kad je on otišao u Rusiju, kako su se menjali njegovi pogledi na svet, kako je izgledalo to kad je u Londonu ga poslao Nikola Pašić da propoveda za našu stvar, da svedoči nacionalnu borbu. Pa imamo u priči ocu Justinu sećanja na njega, i ne samo mitropolitan Filohije ili Mati Glikerije, Ćelijske, nego recimo Milana D. Miletić, jednog sjajnog pisca koji je napisao knjigu o Svetom Savi Simeonu, izvori i brojanci Svetoga Save, pa jednoga davno upokojenog, Bog da mu dušu prosti, divnog čovjeka Dušana Vasiljevića iz Kragujevca, koga je otac Justin primio kao dečaka, koji je bio 7. razred osnovne škole, pročitao knjigu oca Justina o Dostojevskom i tražio da ga otac Justin primi, on ga primio, danima je proveo u Ćelijama i na kraju kad se vraća otac Justin ga pozdravlja, daje mu novac za put, razgovara s njim i tako dalje. Ti mnogi glasovi, ti odjeci tih glasova, naravno u patrijarhu Pavlu sećanja različitih ljudi, susreta s njim, njegove mladosti, njegovih borbi kao episkop Paraško, Prizrensko i tako dalje. Ti glasovi na jednom mestu treba da oblikuju veličanstvenu simfoniju koja svedoči zaista o sinovima Svetog Save, jer oni jesu sinovi Svetog Save. Puta koji vodi u život, nastavnik i prvoprestonik i učitelj bio jesi. Prvo došavši svetitelju Savu, otačastvo tvoje prosvetio jesi i porodivši duhom svetim čeda tvoja, u duhovnom raju si ih zasadio. Znači on je roditelj, on ima sinove i kćeri, a bio je kaluđer. Jer kaluđer je sveplodan ako je pravi Hristov monah. On rađa toliku duhovnu decu da je to ono što se i u ovoj knjizi pokazalo. Naime, Sveti Sava je rodio ovu trojicu i sva trojica su na svoj način proslavili Svetoga Savu, koga je vladika Nikolaj zvao najljepšim srpskim djetetom. Tako da kad se sve to sklopi, mi u stvari u ovoj knjizi dobijamo svedočenje da Srbi tolike vekove posle Svetoga Save nisu prestali da budu svetosavci, nego su bili kadri da daju ovakve plodove. A Hristos kaže, kriterijum je jasan, po plodovima ćete ih poznati. Mi možemo da pričamo i ovo i ono. Ja evo sad pričam, a šta stoji za moje priče, to će se vidjeti kad izađem pred Boga. Ovo što su dela pokazala vladike Nikolaja, oca Justina i patrijarha Pavla, mi danas vidimo. Jer zamislite, jedno doba u kome srpski narod prolazi strašnu albansku golgotu, pa konfuziju prve Jugoslavije, pa komunističko ropstvo. I u to doba sveti vladika Nikolaj priprema narod. Otac Justin, koji je pre rata profesor univerziteta, a posle rata zatočenik manastira Ćelije, koga udba stalno prati, gdje su postavili udbaša iznad manastira da prati ko dolazi, ko odlazi. Kad god dođe u Beograd, on je pod pratnjom. To je ono što smo pričali kad smo govorili o Kijuku, da je Kijug kao dečak, a otac Justin je njemu i njegovom ocu pokazao kroz prozor dvojicu udbaša tu koji čekaju ispred i kaže, ovo su, u šali kaže, ovo su moji anđeli čuvari. I taj otac Justin koji je prikovan za manastir, on nikad nije neslobodan duhom. On čudesno stvara, njegovo ime se čuje svuda, i u Grčkoj, i u Americi, gdje god ima pravoslavnih, i sveti kaluđeri grčki nazivaju ga visokovrhim hrastom pravoslavlja i skrivenom savešću Srpske crkve. I onda dobijate patrijarha Pavla koji dolazi u najteže vreme po srpski narod, doba raspada Jugoslavije, kada smo satanizovani, kada smo pretvoreni u čudovišta. Ali ko vidi patrijarha Pavla, makoliko zlonameran bio, on vidi da taj čovjek ono što govori i ono što čini predstavlja sasvim drugačiju sliku nego što je mi imamo. Tako da sve to kad se skupilo, Bog je blagoslovio, ja se nadam da će i čitaoci imati priliku to da vide, da izađe ova knjiga koja je neka vrsta onoga što bih ja želeo da jesam, a što nisam, što sam daleko od toga. I to me podsjeća na jednu stvar, kada su Vuku Isakoviću nudili da izrade njegov portret u prvoj knjizi Seoba, on to nije hteo. On je dao da se izradi ikona Svetog Stefana Štiljanovića. Mi smo dužni da pred sobom imamo ikone ka kojima stremimo. I ova knjiga je na neki način moj najdublji izraz stremljenja ka ikoničnosti ove trojice ljudi. Ja znam da nikada, ali nikad neću dostići ono što su oni bili. Potpuno sam svestan toga. Pitanje je gde će se svako naći s ove strane, jer kako kaže poljski pesnik Adam Mickiewicz, gde će ko biti po smrti, za života će mu se kasti, kuda se naginjao dok živi, kad umre tamo će pasti. To je jasno. Ali nema veze, ova knjiga je ono što je rekao otac Justin, ako sam i pao, ja nisam od Gospoda otpao, ja se za njega držim makar jednom suzom i makar jednim uzdahom. Ovo je moj uzdah za Carstvom Božijim i živi dokaz da su Srbi Hristov narod i narod Svetoga Save kada su mogli da daju ovakve ljude. Da podsjetimo sve naše gledaoce našeg kanala i podcasta Kod brane, knjigu Sinovi Svetog Save koju je priredio naš dragi brat Vladimir Dimitrijević, kao i knjigu Ljubomira Durkovića Jakšića Srbija i Vatikan od 1804. do 1914. godine, moći ćete da u pretplati nabavite do sredine maja. Dakle, kada budete gledali ovu emisiju, imat ćete još 20-ak dana da obe knjige sa jednim lepim popustom i sa mogućnošću da plaćate u više rata, nabavite i ove dve knjige, Sinovi Svetog Save u B5 formatu divnog izgleda, na preko 500 strana. Vlado, Sinovi Svetog Save. Sveti Sava je pre više od 8 vekova i izborio se i naša crkva je dobila autokefaliju. Sva trojica, i vladika Nikola, i otac Justin, i patrijarh Pavle, od onih koji su napadali Svetog Savu, a u stvari preko Svetog Save napadali sam srpski narod, optuživani su za etnofiletizam. Da li možemo, a i dan danas, malo pa se kaže, evo, Nikolaj govori o nekoj svetosavskoj crkvi, da su Srbi, nisu pravi pravoslavci, da smo etnofiletisti i tako dalje. Da li možemo to jednom vrlo precizno da to objasnimo, da svima bude jasno kakav je odnos pravoslavlja i svetosavlja i onoga što je vladika Nikolaj govorio o svetosavskoj crkvi? Ja ću pokušati da upravo kroz delo ove trojice ljudi kažem nešto o tome. Vladika Nikolaj ima čuvenu besedu iz 1935. Nacionalizam Svetoga Save, koji su jako optuživali za navodno nekakve maltene antisemitske, rasističke stave i tako dalje. Što je u stvari jedna od najvećih mogućih kleveta na račun vladike Nikolaja. Pre svega treba da se zna da je vladika Nikolaj prvi beli episkop koji je 1920. godine prilikom posete Americi u Bronxu među crncima držao im besedu, obratio im se na najlepšem biranom engleskom jeziku, govorio im o Srbiji i onda su oni već bili naučili i otpevali mu himnu Bože pravde, a nosili su srpsku zastavu. Znači, vladika Nikolaj je već tada jasno pokazao gde je i kakav je i na čijoj je strani. To je pod jedan. Pod dva, u nacionalizmu Svetoga Save šta on kaže? U Prvom svjetskom ratu, dok su se kolonijalni gospodari tuđili svojih podanika koje su naterali da ratuju za njih. Jer vi znate da su recimo Englezi imali i Induse i Afroamerikance i Senegalce u svojoj vojsci. Naša vojska se s njima družila, zvala ih na svoje krsne slave i nikada se od tih ljudi nisu tuđili kao što su to činili njihovi beli gospodari. A kaže, naš narod ima jasno stanovište da je svaki čovjek, bez obzira na boju kože, brat. Bogom, brate, suljo ciganine. To je jedan od stihova iz naše narodne poezije. Dakle, naš svetosavski nacionalizam, kaže vladika Nikolaj, nikada nije bio uski i glupi šovinizam. Nikolaj Velimirović je u tom smislu jedna vaseljenska ličnost. Ako vi uzmete da je taj čovjek zaista od svog angažovanja pre Prvog svjetskog rata, preko Prvog svjetskog rata, proputovao Englesku, Ameriku, Rusiju, tolike zemlje i svuda bio dočekivan kao predstavnik Hristov, da su njegove veze sa svima bile izvanredne, da je on čovjek koji je svečano dočekao Rabindranath Tagore kad je došao u Beograd, sredinom 20. godina 20. veka, da je održao čudesnu besedu u kojoj je pozdravio Indiju, da je rekao da smo mi ponosni što jedan naš brat iz Indije dolazi i što da mu time ukazujemo čast. Ako se setimo koliko je voleo Indiju, bez obzira što je oštro kritikovao zablude hinduizma, reinkarnacionizma, paganizma, mnogoboštva induskoga, ali njegova beseda Hriste dođi u Indiju, ona je puna ljubavi prema tom narodu. Vladika Nikolaj kaže da su Indusi asketi koji preziru zapadni materializam i kada bi oni primili hrišćanstvo, oni bi bili najbolji hrišćani. Gdje se tu vidi nekakav etnofiletizam? A tek otac Justin, pa on je vaseljenska ličnost. On je mislio o misionarenju pravoslavlja u svim zemljama. Setimo se da je pre rata, ja to i opisujem u knjizi, bio jedan od osnivača Mukačevsko-Praševske eparhije Srpske pravoslavne crkve, za koju je kao episkop izabran sveštenomučenik Gorazd Pavlik. Kada su Česi ponovo počeli da se vraćaju pravoslavlju i narodi Malorusi na teritoriji Karpata da prilaze u pravoslavlje, tada su mitropolit Josif Skopski i otac Justin poslati od strane Srpske crkve da tamo utvrde misiju. Koliko se tamo otac Justin trudio, nemam reči ni da kažem kakav je tamo taj čovjek bio i kakav je lep i svetao trag ostavio. Ali taj čovjek i posle Drugog svjetskog rata, iako je zatočen, neprestano misli o misiji pravoslavlja širom sveta, komunicira sa Američkom pravoslavnom crkvom, sa Šmemanom Majendorfom, veliča Aleksandra Solženjicina i njegov hrišćanski podvig i svedočenje. A zanimaju ga sva pitanja Zapada. Nema te ozbiljne filozofske literature koje otac Justin nije čitao. Iz njegove prepiske sa njegovom duhovnom decom vidi se da ga interesuje sve od Kjerkegora do Kamija i da tačno zna o čemu je tu reč i šta im govori. Dakle, to je jedna vaseljenska ličnost u kojoj srpstvo nije ključni sadržaj, nego je srpstvo samo ako je Hristovo. A patrijarh Pavle? Evo, izašla je knjiga đakona Praščevića, Patrijarh Pavle i naši muslimani, gdje se vidi, recimo, odnos patrijarha Pavla prema pripadnicima muslimanske vere i islama na našem prostoru. U najtežim vremenima, kada je lako bilo zapasti u zabludu o muslimanima, on nikada nije odustao. Na Kosovu kad je bio na Kosovu, kada su ga šiptari surovo proganjali, ponekad kamenovali, ponekad pljuvali, nije taj čovjek nikada tražio da oni budu gonjeni, a zaštitu je tražio samo od Gospoda Isusa Hrista. Znači, iz te perspektive je jasno da njihovi lični životi i svedočenja ne podstiču nikakav etnofiletizam. Ali šta je to sad svetosavlje? Izraz svetosavlje pojavio se, prvi ga upotrebio Rus, što je vrlo interesantno. Sveštenik Teodor Titov, koji je bio profesor Bogoslovskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, ruski emigrant, ali se taj izraz vrlo brzo proširio među studentima Pravoslavnog Bogoslovskog fakulteta koji su pokrenuli časopis sa tim imenom u kome je svoj čuveni programski tekst Povratak Savi Svetitelju objavio čovjek čijom sam se svalaštom bavio, Vladimir Vujić, gdje je rekao da su dva Ti si doktorirao na Vladimiru Vujiću. Jeste, znači Vujić je jedan značajan hrišćanski mislilac pre Drugog svjetskog rata, koji je isto plod vladike Nikolaja. Vujić kao filozof do 1929. je Bergsonovac i sledbenik Henrya Jamesa, pragmatista, intuicionista bergsonovskog tipa. Nije čak ni hrišćan, ima čak i nekih tekstova koji su, slobodno možemo reći, ničeovski u odnosu na hrišćanstvo. Do koje godine? Do 1929. Onda je sreo vladiku Nikolaja i bogomoljački pokret. I potpuno se čovjek obratio, postao istinski hrišćanin. I dva pisma profesoru Vladimiru V. iz misionarskih pisama Nikolajevih su pisma njemu. Ali taj je Vladimir Vujić rekao, znači dva su puta srpske kulture. Rastka Nemanjića bekstvo u manastir i Dositeja Obradovića bekstvo iz manastira. Znači ti ljudi su oblikovali ideju svetosavlja. A šta kaže vladika Nikolaj? Pišući predgovor za knjigu oca Justina, koja je ključna za tu ideju, svetosavlje kao filosofija života. Knjiga je izašla u emigraciji 50. godina 20. veka, oca Justina su maltretirali zbog te knjige, sasušavali i ove knjige filozofske urine. Inače su to njegove besede koje je održao na Kolarcu. Tako je, za vreme Drugog svjetskog rata. I kaže vladika Nikolaj, svetosavlje je pravoslavlje srpskog stila i iskustva. A šta to znači? Veliki ruski filosof Ivan Aleksandrović Iljin govorio je o religioznom aktu svakoga naroda. Svaki narod ima način na koji se obraća Bogu. Pravoslavlje nikad nije bilo totalitarno i nije gušilo nacionalne izraze vere. Šta to znači? Pogledajte kakav je Srbin u odnosu na veru, a kakav je recimo Rus. Rus je duboki posvećenik vere. Ako je u veri, on ide do kraja. Ja sam recimo sreo ruskog književnika 95. kod pokojnog oca Mitrofana Hilandarca, koji je dao sve što imao, samo je kćeri ostavio stan, sve je razdelio i pošao peške u svetu zemlju. Danima je pokušao da uđe na Svetu goru bez onog dijamontirija na dozvole za ulazak, nisu mu davali, ali on je uporno dolazio do ulaska u brod, policajac ga je vraćao, na kraju su policajci počeli da ga hrane, i nije odustaju. Otac Mitrofan ga isto tako ugostio. To je Rus. Rusu odjednom dune nešto u glavu i on ode, sve ostavi. Nikakav ga svet ne zanima. On ide ka carstvu Božijem i odriče se svega. Postoji legenda o Fjodoru Kuzmiću. Ko je Fjodor Kuzmić? Smatra se da je car Aleksandar I, koji je u mladosti bio mason i frankofil, posle rata sa Napoleonom, kada je Rusija dobila po nosu za svoje masonsko frankofilstvo i sve ostalo, i aristokratije i najviših krugova dvorskih, on je brzo raščistio sa celom tom pričom, međutim, ima legenda da je on inscenirao sopstvenu smrt, da nije zaista umro, da je nekog drugog sahranio i da je kao običan mužik, po blagoslovu svetog Serafima Sarovskog, kao putnik, poklonik, lutao po Sibiru noseći lance i kajući se za onu štetu koju je naneo ruskoj veri i ruskoj državi. On je, tek kad je Napoleon kročio u Moskvu, pao na kolena pred ikonom Kazanjske majke Božije i obećao Hristu da će mu podići hram u znak zahvalnosti za pobedu, ako Rusija pobedi. Znači, to je ruski model. Otiš, kaže, ne znamo, to je legenda. Interesantno je da su, kad su bolševici otvarali grobove, grobnice Romanova, o njegovoj grobnici nisu podneli nikakav izveštaj. To je interesantno. E šta, da li je tačno, da li nije, ne znamo. Legenda jeste o Fjodoru Kuzmiću. Da. Ali ona odražava taj ruski maksimalizam kad je vera u pitanju. Znači, otkrio sam Hrista, krećem. Kao Aljoša Karamazov. Pa on je rešio da se zamonaši kad je čuo propoved, ako hoćeš savršen da budeš, odreci se svega što ideš i hajde za mnom. Pa kaže, ne mogu ja da živim tako što ću samo nedeljom ići u crkvu i dati rublju priloga. Ako mi se kaže, odreci se, ako hoćeš da budeš savršen, odreci se svega i pođi sa mnom. I Aljoša Karamazov odlazi u manastir. To je ruski maksimalizam. Ali Srbi, srpski religiozni akt, je ono što kaže vladika Nikolaj, delatno epsko hrišćanstvo. Srbin gine za veru, Srbin podnosi mučeništvo, ali Srbin je domaćin i nije kao Rus spreman na tako neki nagli potez da krene. Ima ona čuvena priča Ljube Nenadovića kad je ruski diplomatski predstavnik u Cetinjskom manastiru počeo da kleči za vreme liturgije, Prišao mu Crnogorac, kaže, šta radiš to čovječe, kaže, ustani, ovo je, nemoj se sramotiti. Zamisli da vidi neko kleči, gdje će Crnogorac da klekne. Ili kao što je Njegoš, da bi rekao da ne priznaje papsku vlast, odbio da poljubi časne verige apostola Petra, koja su zajednička svetinja i pravoslavnih i rimokatolika. Rekavši Crnogorci ne ljube lance, a kad je papa prolazio u kočijama, nije hteo da izađe da ga pozdravi, rekao Ljubi Nenadoviću, ti izađe ako ćeš, a ja kao vladika crnogorski neću sramotiti ono malo moga naroda što imam. Znači, to su razlike. E, to je suština. Svetosavlje je način na koji Srbi Boga doživljavaju, na koji Srbi veru primaju i upravo je to. Rusi imaju svoje, Grci imaju svoje, Gruzini imaju svoje, veličanstven je gruzijski pravoslavni narod koji je vekovima trpeo mučeništvo od Persijanaca i Turaka. Kada su upali jednom u Tbilisi Persijanci pa su stavili građane Tbilisija da prelaze preko mosta. S druge strane mosta je čekao čovjek sa evanđeljem, musliman, i tražio da pljunu na njega. Ko pljune, ostane živ. Ko ne pljune, ubijaju ga. I svi su prešli preko mosta i niko nije pljunuo na evanđelje i sve su ih pobili. Znači, pazite, svaki pravoslavni narod, i Bugari, i svi drugi, znači ima svoj religiozni akt i način na koji doživljava veru. I svaki narod Božji je izabrani narod ako je u crkvi Hristovoj. Nisu izabrani samo Srbi ili Rusi ili Grci. Svi smo izabrani u Hristu koji je vaskrsao iz mrtvih. I zato nam je, kaže Iljin Bog, dao da svako na svoj način izražava veru i to se zove religiozni akt i to je svetosavlje. To nije, kako kaže vladika Nikolaj, nacionalna vera. Nacionalna vera je paganizam. To je nacionalna crkva, ali ne i nacionalna vera. Ja sam također imao tu sreću da budem u blizini patrijarha Pavla, posebno dok sam u patrijaršiji Srpskoj radio 2004. do 2011. godine. Posmatrajući njega, a čitajući i dela i vladike Nikolaja i oca Justina, došao sam do zaključka da su oni po temperamentu potpuno različiti ljudi. Ali u tom duhovnom smislu da se radi o braći bliznancima, tu su oni identični, ali s polja posmatrano. Dakle, jedan je, recimo, patrijarh Pavlo, on je bio baš onaj pravi kaluđer. Vladika Nikola je mogao da bude i hajduk po nekom temperamentu, po energiji, po harizmatičnosti koju imao. Justin je pak bio nešto potpuno drugačiji i tako dalje. Iako one audio zapise njegovih beseda zaista su neverovatne. E sad, iz kakvih su oni porodica došli? Danas, posmatrajući, gledaj i čitajući o njihovoj beskompromisnosti u svedočenju vere, o toj veličini, koliko su to zaista bili veliki duhovnici, zaista nekako se pitamo danas u ovom vremenu mlakosti, kada nismo ni vrući ni hladni, nego onako mlaki, iz kakvih su oni porodica došli, kako su se oni uopšte pojavili i kakav je bio taj njihov, ajde da kažemo, to njihovo mladalaštvo i dečački period? To je dobro pitanje i suštinsko pitanje za sve nas i odlična je konstatacija da su to ljudi gledano iz perspektive temperamenta potpuno različiti. Vladika Nikolaj je sasvim u skladu sa svojim imenom, Nikolaos, onaj koji sa narodom pobeđuje. On je narodni čovjek. Njemu u Troparu kaže da je čelovođa bogomoljne vojske Hristove. I on je zaista mogao da vodi vojsku. Evo, mi imamo tu uspomenu generala Đukića, čujem našeg osnivača olimpijskog pokreta, koji je 1914. prilikom srpske ofanzive prešao sa našom vojskom, sa svojom četom, u Zemun. S njim je sa krstom u ruci bio Nikolaj Velimirović. Oni su zajedno slobodili Zemun. I vi bukvalno to možete da zamislite. Kao što je Nikolaj Velimirović podržavao generala Dražu, i to vrlo ozbiljno, komunista Miša Brašić, špijun komunistički kod patrijarha Varnave, je odao Nemcima da Nikolaj održava vezu iz Ljubostinje sa vladom u Londonu. To je istina, to nije laž. Znači, je zaista održavao vezu s vladom u Londonu i sa generalom Dražom, to se zna. Tu u knjizi se nalazi svedočenje da je upravo Nikolaj ispevao pesmu Planino majko ljubavi, planino cvete ubavi, čuvaj nam našeg junarka, Dražu, narodnog prvaka. A kad bude pred zoru, svi ćemo s Dražom u goru, u ime kralja i Boga, da nam se javi sloboda. To je, tu ima svedočenje jednog čovjeka, četnika. Znači, Nikolaj Velimirović je taj, otac Justin, duboki i sihasta, podvižnik neviđenih razmera, čovjek koji je kao mlad pravio po 1000 metanija dnevno, velikih poklona, sa molitvom Gospodu, čiji molitveni dnevnik je prepun suza zbog toga što je nedostojan i grešan. Ali isti taj čovjek apsolutno spreman da zagrmi, da kaže svoju najjaču reč, da se ne miri ni sa kakvim zlom, jer kada je srpska patrijaršija pod komunističkim pritiskom za vrijeme patrijarha Germana radila mnogo manje nego što je mogla i kada je pravila čak i trule kompromise da bi se nešto sačuvalo, otac Justin je bio izraziti protivnik toga, pa njemu žitija svetih nije ni izdala patrijaršija. Oni su tražili da izađu, ali ne pod njegovim imenom. Otac Justin je rekao, nije meni do moga imena, nego što ja hoću da nastoji na žitijima arhimandrit doktor Justin Popović, bivši profesor univerziteta, da se zna da su ga isterali komunisti, a samim tim proterali Boga i Svetoga Savu sa Srpskog univerziteta u Beogradu. I patrijarh Pavle, pravi kaluđer, zaista najsmerniji kaluđer koji je malo jeo, malo pio, malo spavao, koji je apsolutno bio spreman da trpi sve nevolje monaškog života sa smirenjem. I međutim, sva trojica, kada su hrišćanske istine u pitanju, beskompromisni. I to i jeste ono što ih odlikuje. A njihova mladost, naravno, otac Justin i vladika Nikolaj potiču iz veoma uglednih kuća. Nikolajev otac je bio seoski starešina, kmet u selu, od Rodara do Savljevića, i bio i pričao bogat čovjek. Čak je pozajmljivao ljudima novac, i čuvao je te priznanice i tako dalje. Kad je Nikolaj zidao svoju zadužbinu u Leliću, on je oca molio, kaže, ajde, da me poslušaš nešto. I sve te priznanice koje imaš od ljudi koji su ti pozajmljivali, kojima si pozajmljivao pare, da zapališ. Oni, da su imali, oni ne bi ni od tebe ni pozajmljivali. On ga je poslušao i zapalio je to sve. Znači, bogat je bio, vidi se iz činjenice da su malog Nikolaja maltene hajduci bili zarobili, htjeli da traže plen, pa onda je opisano kako je on spasen i tako dalje. A u svakom slučaju iz jedne srpske domaćinske kuće iz koje je mogao da ponese ono što je bilo najbolje u srpskoj domaćinskoj kući. A kaže Nikolaj Velimirović u jednom svom spisu koji je pisao za vreme Drugog svjetskog rata, srpska kuća se od manastira razlikovala samo po tome što se u njoj jelo meso i što su se rađala deca. Sve ostalo je bilo strogo u patrijarhalnoj zadruzi kao u manastiru. Svako je znao svoje mesto, svako imao svoje poslušanje, uzajamna sloga, uzajamno trpljenje. Bilo je zadruga sa po 150 ukućana koji su savršeno funkcionisali i koji su nosili bremena jednih drugima. Otac oca Justina, Spiridon, je iz kuće svešteničke, Popovića. Znači oni se prizivaju Popovići, jer su godinama i decenijama i vekovima verovatno davali sveštenike. I njegov otac je učio neku vrstu improvizovane bogoslovije, ali se nije uputio tim putem, ali su jedno i drugo od njegovih roditelja bili izuzetno pobožni. Otac Justin je jedan od najljepših zapisa svojih ostavio povodom upokojenja svoje majke Anastasije. A Anastasija znači, baš u svetlosti ovog praznika, vaskrsnica. Znači, njeno Anastasija znači vaskrsenje. Anastasija je vaskrsnica. Znači, i onda on opisuje njeno lice sa koga se odražava večnost, gde sija svetlost večnosti. U toj kući svoj otac Justin je primio istinsku pobožnost. Kao što ne zaboravimo, i majka Nikolaja Velimirovića se upokojila kao monahinja Katarina. I to treba da se zna. Naravno, njima nije bilo lako da puste Blagoja Popovića, budućeg oca Justina, se zamonaši. On je htio da se zamonaši još pre Prvog svjetskog rata, ali su roditelji uspeli da intervenišu da kod mitropolita Dimitrija, poglavara Srpske crkve u Kraljevini Jugoslaviji, da se to ne desi. Tako da se otac Justin u suštini zamonašio povlačeći se preko Albanije. I on je kasnije govorio, ja sam uvijek bio poslušan svojim roditeljima, ali tada pred mojim očima je bila smrt i ja nisam želeo da odem sa ovoga sveta, a da ne primim monaški zavet. Inače, otac Justin bio prelep čovjek, onako baš dopadljiv i tako dalje. I bila je tu jedna devojka koja je bila iz bogate kuće, zaljubljena u njega i tako dalje, ali on je na bratski lep način stavio do znanja da on za ženidbu nije zainteresovan, nego će da ceo život posveti Hristu. Što se patrijarha Pavla tiče, vi znate da on bio siroče i da njega u stvari odgajala njegova tetka, jer otac je umro rano, on je imao blaga i krhka sjećanja na oca, majka preudala se i ona nije dugo živela, tako da je u suštini njega preuzela njegova tetka. I tu je ona čuvena pesma Matije Bećkovića o tome da je patrijarh verovao da će kad umre prvo vidjeti tetku. A kaže, i majku ću vidjeti ako me pozna. To je nešto potresno u njegovoj jednostavnoj detinjoj veri koja je suštinski neophodna svakome čoveku. I put patrijarha Pavla bio je put ozbiljnog mladića, vrednog studenta, koji je čak se nosio mišlju da studira medicinu, koji je napatio se mnogo u Drugom svjetskom ratu, kada su bio boleo tuberkuloze, Gospod ga iscelio u manastiru Vujan, gde on ostavio svoj krst, i to pominjem u knjizi, koji je sam izdeljao predivan krst vujanski, i koji se dan danas nalazi u manastiru Vujnu. Jeste, koji se danas nalazi kao svetinja u manastiru Vujnu, ali on je racionalno rešio monaštvo. Video je, kaže, da nije za ženidbu, za porodicu, i vrlo se svesno opredelio da stane na monaški put, na kome je bio besprekoran. To je bio čovjek koji je maltene bio tačan kao švajcarski sat. Sve sa merom, sve na vreme, sve precizno, sve tačno, svaki postupak odmeren, svaka reč odmerena i tako dalje. Tako da su imali i različite mladosti. Nikolaj Velimirović je bio ono, što kažu, on je bio buntovnik. Ja navodim sjećanje prote Dimitrija Najdanovića, koji je bio njegov đak u Beogradskoj bogoslovi, jer tamo je on bio suplent izvesno vreme, profesor Nikolaj. Kad su uslovi života i rada u bogoslovi bili loši, kad je hrana bila očajna, kad su higijenski uslovi bili loši, njih je Nikolaj postakao na štrajk. I dolazio mitropolit Dimitrije da smiri štrajk. A otac Justin, kad je bio vaspitač u bogosloviju Sremskim Karlovcima, gde su isto loši bili uslovi, gde je bila vlaga, gde su djeca razboljevala tuberkuloze, on je napisao pismo Arhijerejskom saboru i rekao, gde ste vi, preosvećena gospodo, da vidite ovo jato galebova koje stegnu tu orahovu ljusku? Vi samo šaljete naredbe i zapovesti, a kako žive ta naša dečica? I zbog tog njegovog oštrog jezika, patrijarh Dimitrije, bivši mitropolita, onda prvi patrijarh srpski, rekao mu je, ti si dobar i pobožan, ali, kaže, imaš mnogo, bre, to oštro pero, pa te mnogi ne vole. I onda su ga premestili iz bogoslovije u Sremskim Karlovcima u Prizrensku bogosloviju, pa kasnije u Bitoljsku, i kaže on u Hrišćanskom životu, u čuvenom časopisu koju je uređivao, kaže, premestili su me ovde u Prizren po potrebi službe. Da je bilo bogoslovije na dalekom ostrvu Gauri Sankaru, i tamo bi me premestili po potrebi službe. Znači, nije ćutao. Ali to ne znači da je on bio drzak. To znači da je na njemu se ispunjavala reč Hristova, kada je Hristos isterao trgovce iz hrama. I kaže, učenici njegovi se opomenuše da je baš za Hrista u Starom zavetu rečeno, revnost za dom tvoj izjede me, za crkvu Božiju. Nije on bio nikakav samovoljac, nego čovjek koji u Hristovo ime i sa dubokim osjećanjem vere svedočio pravdu, istinu Božju. I patrijarh Pavle je bio takav, mada je bio smeran, skroman, tih, ali kada on nešto odluči, kada krene jednim putem, taj od toga puta nikada nije odustajao i nikada se nije kolebao. Tako da, svakako su različiti temperamenti, različite mladosti, ali jedan istinski duh Božiji, ih je vodio da projave svoju različitost koja je u Hristu jedinstvo. Spomenuo si da je blaženopočivši patrijarh Pavle bio strog, disciplinovan, odgovoran, tačan. A opet sa druge strane, ja mislim da je to jedini duhovnik Srpske pravoslavne crkve za koga toliko ima anegdota iz njegovog života koje su ostale zabeležene, a i nama dragi pokojni Antonije Đurić, koji se upokojio pre par godina, ostavio je divne zapise o patrijarhu Pavlu. Pa patrijarh Pavle jeste bio strog, ali pre svega strog prema sebi. Inače, on bio izuzetno pristupačan. Ja sam 1993. kao student molio prijem kod njega preko đakona Miodraga Lečića, koji je bio njegov đakon to vreme. I on me primio. Odvojio je za mene vreme da razgovara sa mnom. Ja ne mogu, i sad kažem, ne mogu, vjerujem da se tako nešto dešava, ali to nije bio samo moj slučaj. Jednostavno, on je bio apsolutno otvoren. Yes. On je bio beskompromisan kada je u pitanju vera. Ali kada je u pitanju on sam i ti napadi na njega, on je sve to praštao. To je primjer Svetog Jovana Šangajskog. Ja ću navesti taj primjer, je vrlo zanimljiv. Inače, otac Justin i Sveti Jovan Šangajski su bile kolege u obiteljskoj bogosloviji. I opet temperament. Otac Justin je bio strog kao vaspitač, ispitivač i tako dalje, a Jovan Šangajski sasvim drugačiji. Otac Justin da nekom dvojku, ovaj mu daje četvorku. I tako otac Justin je ponekad, kažu, govorio sa svetima u pokoju, ali teško živeti sa njima. Jer obojice su bili sveti, znači, ali različito u temperamentu. Međutim, Sveti Jovan Šangajski kao episkop jednom je doživeo da jedan sveštenik ga javno napao u propovedi, a Sveti Jovan je prisustvovao u službi, svašta rekao njemu javno pred narodom, jer je i on bio strog kad je u pitanju vera, i posle toga narod je tražio od Svetog Jovana kao episkopa da kazni tog sveštenika. On je rekao ne, ja mu praštam, a to se vas ne tiče. Ja njega neću kazniti. Znači, kada je taj sveštenik napao lično njega. Međutim, ako bi sveštenik nešto menjao u službi ili se neodgovorno ponašao u oltaru, on ga odmah opominjao i zaustavljao. A bio je sekretar Svetog arhijerejskog sabora Ruske zagranične crkve i kada se, kao sekretar je bio zadužen da čita pisma vernika, žalbe i tako dalje, kad god bi dolazila neka žalba na sabor za njega, on je uvek čitao žalbu na svoj račun. Jednostavno, on je branio ono što je Hristovo, a kad je on u pitanju, praštao je. Takav je bio patrijarh Pavle. Znači, njegova strogost nije poticala od toga što je on bio nedodirljiv, nego kad je vera u pitanju, on je branio strogo i čvrsto, a uvrede na svoj račun, koje su bile mnogobrojne, ipak se setimo da su ga drugosrbijanci ružili na najstrašnije moguće načine, pa je žena jednog našeg političara čuvenog, koji se nekad predstavao kao četnika, u stvari je bio sekretar Mike Špiljka i tako dalje. Njegova žena, znači u časopisu njihove stranke, oni 1994. objave patrijarha Pavla u maskenoj uniformi sa nekim kalašnjikovom i tako, fotomontažu. A patrijarh pokazuje episkopima, kaže, vi ste mislili da sam ja bezazlena, pogledajte koliko sam ja opasan. To je ta njegova duhovitost. On je šalom na svoj i tuđi račun uvek umeo da spusti loptu i da ljudima pokaže pravu meru. To je ona čuvena anegdota kad je video vozni park svojih arhijereja, kad je rekao šta bi tek vozili da nisu dali zavet siromaštu. Znači, ili kad se vratio s nekog puta, pa ga jedan mlađi episkop dočekao, kaže, radujemo se vaša svetosti što vas vidim, a on kaže, možda bi se više radovali da se nisam vratio. Taj čovjek, zaista, taj čovjek, neverovatan u svom strpljenju i trpljenju, u svojoj spremnosti da razgovara sa narodom, zaista je zaslužio taj naziv koji mu je dao Žarko Vidović, brat vladika srpski. Jer Blaženi Avgustin je rekao za episkopa, sebe kao episkopa, a to važi za svakog episkopa, ako trebalo bi da važi. Vama sam episkop, a sa vama sam hrišćanin. To ne sme da se zaboravi. Za vreme Prvog svjetskog rata brojni istoričari su govorili da je posebnu diplomatiju naše kraljevine Srbije, a kasnije kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca predstavljao vladika Nikolaj. On je bio dobar prijatelj i sa u ono vreme u Sjedinjenim Američkim Državama, možda i najvećim srpskim naučnikom Mihajlom Pupinom. Bili su bliski prijatelji, Pupin je sa druge strane bio u najbližim odnosima sa američkim predsjednikom i u velikoj meri uticao da po okončanju Prvog svjetskog rata Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca dobije i neka proširenja teritorijalna itd. Kakav je uticaj vladika Nikola imao u inostranstvu? Ogroman. Mi nikad nećemo imati čoveka koji ima takav uticaj. On je Engleze prvo koji su hladni, racionalni, koji su prema Srbima imali mnogo predrasuda posle ubistva kralja Aleksandra i kraljice Drage, prosto zapanjio, zaprepastio svojim propovedima. Kad je došao London kao skoro nepoznat čovjek, on je malo pomalo uspostavio izvrsne veze jer njegov engleski je bio savršen. O tome nam svedoči Rebeka West u svojoj knjizi Crno jagnje i sivi soko, da je to, kaže, bio zaista engleski čovjeka kome je bilo dato da propoveda kao prvom predstavniku neke druge konfesije u centralnoj katedrali anglikanske vere u Londonu. Njegov je, kaže, engleski bio šekspirovski. Spomenuo si Šekspira i u onom zborniku njegov tekst je malte ne objavljen u celosti, a to je zbornik koji su Englezi povodom ne znam koje godišnjice Šekspira objavili najznačajnije tekstove svetskih autora. Nikolaj Velimirović je o Šekspiru napisao veličanstven tekst i on je rekao da postoje dva svečoveka evropske književnosti, za zapad je to Šekspir, za istok je Dostojevski. I taj tekst i danas lepotom i stilom pleni. Ali inače Rebeka West, koja ga je postavila na Ohridu u oči Drugog svjetskog rata, kaže da je on najčudesnije biće koga ikad srela. Da on, kaže, posjedovao neku magiju, naravno ona to tako izražava, koja ga je činila neobičnim i čovjekom koji je prosto privlačio svakoga. Milan Jovanović Stojmirović, čuveni novinar koga sam obilato i voleo da citiram, upravo pišući Nikolaju, jer on je izuzetno osjetio. Poznat po portretima. Jeste, inače on je bio desna ruka za štampu Milana Stojadinovića, urednik samouprave, ali taj Stojmirović, čovječ, šta on kaže? Kaže, jednom je Stanislav Vinaver došao s nekim nemačkim intelektualcem kod Nikolaja. I kad je izašao taj Nemac, a Nikolaj mu je govorio o ogromnoj opasnosti za Nemačku koja se odreče Hrista i kreće putem nacističkog paganizma. Taj Nemac je izašao i rekao, ko je ovaj čovjek, kako Evropa ne zna za njega? Ja nikad nisam video takvu genijalnu nepretencioznost. Da je čovjek genije, a bez ikakve pretencioznosti. U našim životima samo jedan čovjek je bio takav, a to je bio Žarko Vidović. Tako je, apsolutno, zato što je zaista bio mudrac, a ne filozof, iznad filozofije. E sad, tako je, to se potpuno slaže. Taj Nikola je imao ogroman uticaj i u Engleskoj i u Americi. Miloš Ković je napisao odličnu priču o tome. Bogdan Lubardić je također u svojim izvanrednim analizama Nikolajevog ranog stvaralaštva to izuzetno elaborirao. Bigović je pisao također u svojoj doktorskoj disertaciji od sve čoveka do bogo čoveka na tu temu. Bilo je još ljudi, ali mislim da još treba i to istražiti. Ali šta ću vam reći? Da ne bih sada pričao te najšire priče kakav je njegov utjecaj bio na skupljanje dobrovoljaca u Americi za Solunski front. Zašto je bio od strane jednog američkog političara nazvan Trećom srpskom armijom i tako dalje. To, da kažemo, ostavljam po strani. Navešću samo jedan opet primjer Milana Jovanovića Stojmirovića, kakav je bio njegov uticaj. Kaže, došao ja jednom u Ohrid, kaže, šareni se, ili Bitolj, ne mogu sad, nisam siguran, ima u knjizi, šareni se ceo grad, kaže, cigani, Romi, obučeni u najlepša moguća odela. Jedan, kaže, starac nosi generalsku uniformu, drugi neke šarene stvari, svila na njima, kaže, kao da su poklade, šta je sad ovo, otkud to njima? Kaže, dolazile, kaže, priča mu jedan prijatelj, neke lude Amerikanke da vide vladiku Nikolaja, tako ih nazvao lude Amerikanke, koje su ga znale još iz Prvog svjetskog rata i tog doba kada je tamo propovedan. I pitale, šta vi možemo da učinimo za vas? Kaže, kako šta možete? Pa vidite ove naše jadne cigane ovde, nemaju šta da nose. Nose sve neke rite i poderine. Nego ono što ste vi iznosili jer što vam više ne treba. Spakujte u velike pakete na brod i pošaljite da odenemo ovu sirotinju. Kaže, godinama su cigani blagosiljali vladiku Nikolaja jer ih je odenuo i više nego što treba. E to je primjer uticaja Velimirovićevog. Znači, da ne govorimo o vojsci, politici... Autoritet, složit ćeš se i zamolio bih te da me podsjetiš kako je njemu kralj Aleksandar zamerio da li beš u Ohridu ili u Bitolju kada je bila neka večera. Pa to, Nikolaj Velimirović nikoga nije, što kaže narod, brenovao. Znači, on kad kaže ono što kaže, on se nije sklanjao. Tako je. I uvek zna šta radi. Jednom su u toku posta kod njega došli kralj Aleksandar i kraljica Marija. I lični kuvar kralja Aleksandra spremio je neko prasence da je izneo na sto pred kralja, bio je post. I vladika Nikolaj je uzeo to prase, bilo u Svetom Naumu manastiru. Da niko nije ništa znao, prosto čovjek je ustao i prilazi, uzima prase, baca ga kroz prozor u Ohridsko jezero i kaže: ko toliko ohridske ribe ti hoćeš da omrsiš pravoslavnog kralja. Nije bilo pravo kralju Aleksandru. A i kasnije Dimitrije Najdanović u svojim sjećanjima svedoči da kad je kralj Aleksandar uveo lični režim i kad su već počeli da taj lični režim koriste razni paraziti da se zaklanjaju iza tog ličnog režima i postižu svoje materijalne i materialističke ciljeve, kaže jednog dana Nikolaj Dimitriju Najdanoviću: očito sam Vakelu kralju, rekao sam, ako je diktatura gde je poštenje, ako je demokratija gde je sloboda. Jer pojam diktature je u stvari rimski pojam, rimske republike. Diktator dobio ovlašćenje na 6 meseci da reši ratnu situaciju, problem koji je nastao u društvu, i onda se povlači. E to je taj pojam diktature. Znači, ako si uveo diktaturu, ono sve mora da bude pošteno. Svi činovnici moraju biti apsolutno pošteni. Nikolaj Velimirović kaže Grigoriju Božoviću kad ga je posjetio dole na Ohridu: mnogo smo mi Srbijanci ovdje loše postupali s ovim narodom. Jer Makedoncu ne smeš da diraš njegovu veru i njegovu rabotu. Uveli smo zakone koji su ih onemogućili u njihovom nalaženju posla. A što se vere tiče, mi smo slabo pobožni, mi Šumadinci, u odnosu na njih. Mi psujemo svetinje, oni to ne podnose. Oni hoće da vide naš primjer, a tog primjera nema. Pazite, znači... A što se tiče srpskog naroda, pa vladika Nikolaj nikad nije laskao srpskom narodu. On je video sve njegove dobre osobine. A šta je rekao u rečima srpskom narodu kroz Tamički prozor? Da je Bog dresirao divlje zveri 500 godina, bolje bi se pokazale u slobodi nego Srbi. Ako to nije oštra reč, ja ne znam šta je oštra reč. Znači, jednostavno nije ćutao kad brani istinu i kad svom narodu govori istinu. Da se podsjetimo, Katena Mundije, evo ja imam ovdje tu knjigu, pre par godina objavila Aleksandru Ninković-Tašić i Branislava Stankovića, Zvonari slobode, knjiga koja govori o Mihajlu Pupinu i svetom vladici Nikolaju. Po onoj narodnoj ne svedoči krivo ni po babu ni po stričevima, već po pravdi Boga istinoga, kada majka Jevrosima savjetuje svog sina Marka Kraljevića kako da donese presudu na kome će ostanuti carstvo. Tako i vladika Nikolaj za vreme konkordatske one krize jednom ministru srpskom napisao: vreme je kratko. Teže je biti čovek nego ministar. Nemoj se naljutiti što se usuđujem dati ti jedan savet. Možda jedini i poslednji u ovom životu. Budi čovek, makar ne bio ministar. E sad, kakav je odnos njihov bio prema vlastodržcima? Ispričao si kakav je bio odnos prema kralju Aleksandru, mislim da je bio iskren. On je voleo kralja Aleksandra i duboko ga poštovao, ali nije ćutao. Ali kakav je bio odnos na prvom mestu Justina Popović i Vladika i Nikolaja kada su komunisti bili u pitanju. A samim tim, zašto da ne spomenemo i patrijarha Pavla i njegove malo poznate, a izuzetno značajne dopise koje on 30 godina šalje kao episkop Raško-Prizrenski sa Kosova i Metohije o zulumu koji čini albanski narod nad Srbima, dok komunistička vlast ni prstom ne mrda. To je vrlo važno pitanje. Vladika Nikolaj kaže da su tri najveće vrednosti srpskog naroda Bog, kralj i dom. Bez Boga ni preko praga, bez kralja ništa ne valja, bez doma sudba Sodoma. Ta vertikala Bog, kralj i dom je ono što je određivalo njegovo političko stanovište. I ne može se reći da je slučajno što je on u Drugom svjetskom ratu apsolutno bio legitimista koji je podržavao kralja, kraljevsku vladu i generala Mihajlovića koji je bio ministar vojni, jedina legitimna vojna formacija na teritoriju Jugoslavije. Znači, tu u tom smislu jasno je njegovo stanovište kad je vlast u pitanju i kad je narod u pitanju. Ali, Vladika Nikola ima je prioritete. Kaže, države ono što je Bog dao ljudima da propadne kad treba nešto da propadne, da im ne bi propala duša. Znači, on je pokazivao ono što je osjetio i hrvatski propagandista iz Prvog svjetskog rata koga su ustaše preštampala u Zagrebu, 1942. Ivo Pilar, da Srbi mogu i bez vojske, i bez države, i bez institucija, dok god postoji Svetosavska crkva. Ili ono što je rekao Žarko Vidović, Srpsku crkvu je konačno obličila Pećka patrijaršija. Znači, duša srpskog naroda je njegova crkva, a u središtu crkve Hristos kao Bog srpskog naroda. Jer kaže Vladika Nikolaj, šta je srpski nacionalizam? To je ram u kome je ikona Hristova. Znači, to nije prazan ram ili ram u kome su ljudi od ovoga sveta. To je ram u kome se vidi vaskrsli Hristos. I kaže Nikolaj, zar ikom narodu na svetu kao našem ne pristoje te reči kakva je Golgota Srbije? Pristoje nam. To su reči koje ličavaju našu sudbu. Stalno stradanje i vaskrsavanje. Golgota i vaskrs Srbije. On u jednom svom spisu navodi kada je jedan strani dopisnik video 1916. kralja regenta Aleksandra kako postrojava srpsku vojsku i kako im za vaskrs kaže Hristos vaskrse junaci, a oni odgovaraju vaistinu vaskrse, taj dopisnik je rekao narod koji ovako veruje u Hristovo vaskrsenje ne može propasti. E u tom smislu Nikolaj Velimirović je bio načelni antikomunista. On nije bio politički, ideološki antikomunista. On kaže, naš se ne tiče društveno ustrojstvo, pogotovo ako pokušavaju da uspostave neku društvenu pravdu u Sovjetskom savezu, u Rusiji. Nego nas se tiče što oni gone Hrista, što oni crkve uništavaju, što ljude ubijaju zbog vere u Hrista. Mi smo protiv toga. Za vreme Drugog svjetskog rata, kada je dolazio general Nedić da ubedi patrijarha Gavrila i Vladiku Nikolaja koji su u Vojlovici u ropstvu, da se potpiše antikomunistički apel. Nikolaj mu kaže, nemoj to da radiš, i to su naša deca, i ti nesrećni partizani. Nismo mi da to pišemo. Uvek načelno protiv komunizma, ali sa izuzetnom svešću da ljude ne treba deliti po političkim priznacima. On je i posle Drugog svjetskog rata bio izraziti antikomunista. Sačuvano je njegovo pismo, ja sam ga ovdje objavio, pismo nadbiskupu Kanterberijskom, gde on moli nadbiskupa Kanterberijskog da utiče na kraljicu Elizabetu II, da nipošto ne prima Broza, jer je to dželat hrišćana, gonitelj hrišćana. Znači, u tom smislu, njegov odnos prema komunizmu je jasan. Komunisti su bezbožnici, bogoborci, a njihova ideja pravednog društva koja se zasniva na krvi i nasilju nikada se neće ostvariti. Isto je tako bio otac Justin. Znači, u svom čuvenom delu Srpska pravoslavna crkva, memorandum u komunističkoj Jugoslaviji, jeste, otac Justin sve piše. Znači, gone se sveštenici, sprečava se veronauka, hramovi se u Crnoj Gori, na teritoriji Hrvatske, pretvaraju u mjesta gdje se zatvara stoka. Sveti Sava je prognan sa univerziteta i tako dalje. Znači, Justin Popović je beskompromisni antikomunista. Jednom kad su došli, i to navodim u knjizi, neki udbaši iz Valjeva, pa kao hteli da se slikaju sa njim. Kaže, pa eto, kad umremo da imamo da ponesemo sliku da smo bili s vama. On kaže, sa komunistima, sa bezbožnicima se slikam. Nipošto. I nije htio da čuje. A ima ta čuvena anegdota za koju ne znamo da li je apokrifna, da li se stvarno desilo, da se jednom jedan oficir Jugoslovenske narodne armije u vozu vozio s ocem Justinom i počeo neki razgovor gde on njega pita, pa kako ste vi u monaštvu, pa kako ste vi? I onda mu je rekao, ja sam u monaštvu zbog vere u Hrista zbog ovoga i između ostalog zato što je to put Svetoga Save, a ja sam Srbin i sledim Svetog Savu. I onda ovaj kaže, Antonije Đurić je to napisao, kaže onako šapatom, kaže, pa i ja sam Srbin. Pa kaže, po čemu ste vi Srbin? Pa kaže, eto, rođen sam u Šumadiji. Kaže, i Vo je rođen u Šumadiji i pase šumadijsku travu, pa ipak nije Srbin. Što kažu, da li je tačno ili nije tačno, ali dobro zvuči i sasvim je u skladu sa ličnošću oca Justina. Oca Justina, da kažemo jasno, znači komunistički režim je vladiki Nikolaju oduzeo državljanstvo, proglašavajući ga za Ljotićevca, što nije tačno. Evo u knjizi koju ste vi objavili, Rastka Lompara, koja je sjajna knjiga o Ljotiću. Učitelj ili farisej. Učitelj ili farisej. Jasno se vidi da je Nikola imao vezu sa Ljotićem kao čovjekom duboko religioznim, ali da on nije bio nikakav Ljotićevac, a pogotovo za vreme rata je bio pod nemačkom stražom od početka do kraja. Ali su mu jasno od toga oduzeli državljanstvo. Strašnu sramotu su učinili srpski sveštenici učlanjeni u komunističko udruženje sveštenika koji su Tito i njegovi osnovali, koji su Nikolaja Velimirovića osudili i podržali odluku da mu se oduzme državljanstvo i njemu i čuvenom episkopu dalmatinskom Irineju Đorđeviću koji je bio u italijanskom ropstvu. Sram ih bilo, elo, bili su i takvi, nažalost, kao Protas Miljanić i ekipa, neki Jelić i tako dalje, koji su služili Brozu, a nosili mantiju. Znači, nije samo to, nego kad je vladika Lavrentije, Bog da mu dušu prosti, i ne zaboravimo njegovu zaslugu za dela vladike Nikolaja, jer da Nikolaja nije objavio Lavrentije, nikoga tako ne bi objavio. Da ne zaboravimo u Himelstiru prva ona sabrana dela. Apsolutno, Bog da prosti dušu njegovu, i dušu Prote Milisava Protića. On ih je krišom donosio u Srbiju. O čemu je tu reč? To moramo da kažemo. Kako je vreme bilo? Sad kad neko priča za vreme Broza se živelo slobodno, mogo si da ideš u crkvu i te budalaštine. Mene to mnogo iznervira uvijek. Prota Milisav Protić, Vučanin, koji je pre rata bio veliki pomoćnik Nikolaja u bogomoljačkom pokretu, na 5 mesta je kopirane imao sve Nikolajeve spise i uradio njegovu prvu bibliografiju. Zašto na 5 mesta? Rekao je vladiki Lavrentiju, ako mi otkriju jednu tu gomilu gde čuvam rukopise, da ima drugo, da to ne propadne. I davao je, bukvalno su ilegalno iznosili Lavrentije kad dođe u Srbiju, u Jugoslaviju, spise Nikolajeve i on je to nalazio pobožne i čestite Srbe tamo i oni su to štampali. Ali komunisti 1979. godine donesu zabranu o unošenju dela vladike Nikolaja u Jugoslaviju, kao neprijateljskoj propagandi. Pa da li mi znamo da kad je umro vladika Nikolaj nigde nisu smela da zvone zvona u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, samo u Ćelijama i u Leliću. I otac Justin prvi otišao, pa Rastos oslužio i počeo da ga pominje, ali već i onda počeo da ga pominje kao svetoga. Pa da li mi znamo da su morali u Patrijaršiji njegova dela da štampaju ne pod njegovim imenom, nego pod njegovim monaškim pseudonimom, kod kojim je on pre rata objavljivo, i skromnosti, monah Tadija. Nije smelo da se stavi episkop Nikolaj Velimirović. Znači, takav je bio odnos komunista, a otac Justin, apsolutno zabranjen. Znači, početak 50. godina 20. veka, oca Justina vode na saslušanje u Valjevsku udbu. Prethodno su ga uhapsili dole u manastiru Poganovu, kad je bio u svom kraju, odveli ga u Oznu u Beograd, tamo je bio jeromonah Vasilije Kostić, na intervenciju nečiju, da li Nebeljkovića, poznatog komunističkog filozofa koji je otac Justina znao iz filozofskog društva pre rata, ne znamo tačno. Da se podsjetimo, Justin Popović je bio jedan od osnivača srpskog filozofskog društva. Tako je, naravno, jedno ime zaista intelektualno izuzetno. Znači, puštaju ga i on jedva uspe da se nađe u manastiru Ćelijama, gde ga primaju, on tamo služi svaki dan liturgiju i radi. 50. godine vode ga Udbu na saslušanje zbog njegovih veza sa inostranstvom. Igumanija tadašnja, monahinja Mati Sara i celo njeno sestrinstvo, u kome je bila i današnja igumanija Mati Glikerija, koja je u 12. godini došla u manastir. Legendarna Mati. Jeste, zaista Mati Glikerija. Oni odlaze pred Udbu i čekaju oca Justina da ga puste, da ga ne bi ubili. Morate znate, Mati Glikerija o tome pričala kad ona ga vozi u Beograd. I javljaju ljudi da im je na tom i tom delu tog i tog puta podmetnuta zaseda da će napraviti saobraćajnu nesreću da ubiju oca Justina i oni odlaze drugim putem. Znači, jasno, mržnja komunista, nenormalna, ogromna prema veri, prema svemu što je Hristovo, ali otac Justin se toga ne plaši. On govori, on svedoči, on propoveda. Monahinje ga pitaju, on čak propoveda i kad nema nikog osim monahinja u hramu. Kako vi, oče Justinje, prepovedate pred praznom crkvom? On kaže, crkva nikad nije prazna, ona uvek puna anđela. Znači, on svedoči. A ko će doći, kad će doći, to će se vidjeti. Pa, kao što mi jedna monahinja iz Ćelija davno još pričala, kako je bila situacija strašna. Na Veliki petak on pošalje monahinju neku gore na put koji vodi iz Lelića u Valjevo, da ljude zovu da celivaju plaštanicu, a oni ne smeju, kaže, dete mi je zaposleno, izgubit će posao i tako dalje. Znači, to je bilo pod komunizmom. A patrijarh Pavle, kao episkop Praško-Prizrenski, šta je preživio od komunista? Po toj knjizi mora se čita, to su ti njegovi izveštaji. Znači, sve je komunistička vlast znala, on je redno donošao sinodi sabora, sinodi sabor je obraštavao Broza, ništa nije vredalo, surovi progoni Srba, neprestano maltretiranje zlostavljanje stanovništva, silovanje, napastovanje, čak monahinja. Da. Sve je opisano. Sve. Ali ološ srpski. Ima jedna scena kada su kao došli iz Zavoda za zaštitu spomenika da nešto restauriraju Dečanima. Tamo je bio čuveni iguman Makarije. I penje se na časnu trpezu gde se liturgija prinosi Bogu. Bezbožnik iz Zavoda za zaštitu spomenika. Prljavim svojim nogama gazi na časnu trpezu. I moli ga iguman Matkarija, to ne čini, da ćemo dati merdevina ako treba se popenje i tako dalje. Ništa ne vredi. Sve to patrijarh opisuje, kao episkop Praško-Prizrenski. I dole u tom i takvom trpljenju spasava dušu svoju. Boga podiže u tom trenutku kad je najteže bilo da kao čovjek velikog trpljenja, inače on je duhovni sin oca Justina i to mora se pomene, da izađe. Taj patrijarh Pavle isto tako je bio ključna ličnost za rješenje američkog raskola. Jer raskol je izazvan zato što je Tito naložio da moraju da raščine vladiku Dionisija zbog anti-titovskih demonstracija i veze sa antikomunističkom emigracijom. Hajde da upoznamo naše gledaoce kako je došlo do tog raskola. Pa, stvar je jednostavna. Dobro, vladika Dionisije nije bio baš cvećka, priča se i ovo i ono, ja to ne znam, Bog da mu dušu prosti, on je otišao s ovoga sveta, izašao pred Gospoda, pričali su za njega i ovo i ono, ja to ne znam, znači neću u tu priču da ulazim. Znam samo da je bio u bogomoljačkom pokretu pre Drugog svjetskog rata, zamonašio se i posle postao episkop. Ali, ništa nikome ne bi smetalo da on nije bio povezan sa kraljem Petrom II. I srpskom antikomunističkom emigracijom, što je logično. I onda je lično Broz naložio posle tih demonstracija koje su mu tamo priredili kad je išao u Ameriku, da on mora biti uklonjen. A vladika Dionisije, da upoznamo, je organizovao demonstracije gdje kada je Broz dolazio. Tako je, vrlo ozbiljne demonstracije. Vrlo ozbiljne demonstracije i to nije mogao da mu oprosti. Tako je. I onda su oni naredili saboru da njega mora raščiniti. I onda su oni krenuli da ispituju njegove kanonske krivice, da nalaze ovo, da nalaze ono, da mu pišu tu optužnicu i tako dalje. Tada je mladi episkop Praško-Prizrenski bio Pavle. I kada se ta odluka o raščinjavanju potpisivala, on je rekao, ja ću potpisati zašto ste vi to potpisali, ali da znate da se ja s tim ne slažem. Svako bi od nas trebalo da pogleda samo ka sebe. i ne postupa se tek tako sa jednim episkopom. To je tako govorio otac Justin. Bez obzira na krivice, tako se ne sme postupati s episkopom. Nije dovoljno poštovana kanonska procedura prilikom tog raščinjenja. I raskol je bio stravičan. Podeli su se bukvalno braća. Jedni su išli u takozvanu slobodnu srpsku pravoslavnu crkvu, gde je bio Dionisije, a drugi su išli u takozvanu federalnu crkvu. Suđenja su bila, ogromne su pare potrošene. Znači, to je energija. Ogromna energija. To je kao neka vrsta duhovnog bratubilačkog rata bila. Zaista. Ali, ti Srbi koji su bili kod vladike Dionisija, znali su da vladika Pavle nije glasao za njegovo raščinjenje u pravom smislu te reči, nego je potpisao zato što su ostali tu radili. Po čemu ja to znam? Imam knjigu Dragoljuba Vurdelje, koji je bio jedan od ideologa raskola Dionisijevog, inače žive u Trstu, verovatno je bio i nečiji agent, ali vrlo ozbiljan igrač, i on je objavio 60. godina knjigu Obezglavljena srpska crkva, gde se vidi da je imao podatke šta se ovde dešava, koji episkop radi za ovoga, za onoga, šta se tu dešava, da je bilo episkopa koji su radili za službu. Najbanalniji primjer vam je, ili u stvari najočitiji primjer, ne najbanalniji, nesvećni Dositej Stojković, episkop koji je inače bio kum patrijarha Germana i koga su komunisti odveli u Makedoniju da postane prvi poglavar nepriznate raskolničke makedonske pravoslavne crkve. Znači, čovjek je direktno radio, Veljko Đurić u svojim istorijskim spisima o Srpskoj pravoslavnoj crkvi navodi razgovore verske komisije sa episkopima i Dionisije Stojković lepo kaže: vi ćete meni reći šta treba da činim, na saboru za koga da glasam, ja ću za njega da glasam. Tako čovjek kaže. Razumete? Znači, takvih je bilo, nećemo da se lažemo. Pa u Bugarskoj nesrećnoj, od 14 mitropolita, 11 je radilo za komunističku obaveštajnu službu. I to je, oni su davno obnarodovali te arhivske dokumente. Mi, nažalost, nismo. Mi, nažalost, nismo. Znači, ali mi smo imali tog Dragoljuba. Ali bilo bi dobro. Bilo bi dobro, zašto da ne? Pa neka se vidi, jednostavno, svako treba da zna punu istinu. Zašto mi to krijemo? Jer, kako kaže Branko Miljković, opasnosti prevaziđene metaforom na drugom će mestu zapevati opasnije. Znači, mi stalno prevazilazimo nekom retorikom realne probleme u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, a to nije moguće. Ali taj Vurdelja, dobro obavešteni Vurdelja, u Obezglavljenoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi kaže: vladika Raško-Prizrenski Pavle nije bio za raščinjenje episkopa Dionisije. Kada on dolazi na mesto patrijarha, nasljednik Dionisijev, mitropolit Novogračanički Irinej i patrijarh ujedinjuju ponovo Srpsku pravoslavnu crkvu, dolazi do zajedničkog služenja 1992. i tako se raskol zaleči. Manastir Novogračanice. Jeste, ali slušajte, to je ključ. U Sabornoj crkvi u Beogradu je bilo pomirenje, pa je posle išao patrijarh tamo. Jeste. Ali slušajte to. To je ključna stvar. Šta znači jedan čovek koji je na vreme postupio u skladu sa svojom savešću? Kakav je plod čiste savesti jednog čoveka? Veliki i veličanstven. E taj isti patrijarh, on je svome sveštenstvu govorio da se pazi od političkih izjava, da pazi šta priča, ali da istinu vere u svakoj situaciji brani. I on nikad nije izlazio na izbore, osim kada je bilo glasanje za Ustav, u čijoj preambuli stoji da su 2006. da su Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije. Znači, on je tim simboličkim činom pokazao. Znači, on se drži kanona. Za svešteno lice nije da se bavi političkim životom u nekom prizemnom smislu, ali kada su opšte nacionalne stvari u pitanju, on mora ustati. Kao što je rekao otac Justin u svom čuvenom tekstu Svetosavsko sveštenstvo i političke partije. Kada partijske nakaze ugroze egzistenciju jednog naroda kao što je srpski, kada ugroze njegovu slobodu, njegovu istinu, njegov put, tada su dužni da se podignu sveštenici, poput đakona Avakuma, igumana Pajsija, poput protea Atanasija Bukovičkog, koji je zakleo Karađorđeve ustanike. Onda oni moraju podići nacionalnu zastavu. Patrijarh nikada nije se bavio stranačkom politikom, to si ti potpuno u pravu, ali jeste davao zaista bitne izjave u prelomnim trenucima. I tada, kada se pojavio i 92. 96. za bombardovanje, pa i 5. oktobra da ne bude bratu ubilaštva 2000. godine, tako dalje, tako dalje. Znači, on jeste davao, ali sve te njegove izjave su poticale iz evanđelja i to su bile i evanđeljske pouke. To je to. To je ono o čemu smo govorili. Znači, ne sme svešteno lice da se bavi plitkom politikom, ali prvojerarh jedne crkve u trenucima kada je ugrožena egzistencija naroda koji predvodi, dužan je da digne svoj glas. I on je to radio. A na svoj skromni način on je svoj glas podizao tako da ostane tihi glas. Onaj tihi glas koji se javio proroku Iliji na gori Karmilu, u kome je bio Bog. Tihi glas, glas nenametljivi, glas čoveka koji je zaista živeo tako kako je govorio, taj glas je pokletao brda. I u tome jeste stvar, reči uče, primjeri privlače. Za Nikolajem Velimirovićem išao je narod apsolutno kao za svojim vođom, zato što je video da on živi tako kako propoveda. Ja ovdje navodim slučaj koji je ispričao prota Milivoje Maričić, čuveni čačanski prota, Bog da mu dušu prosti, jedna sjajna figura, koji je gradio crkvu u Jelendolu svojevremeno pre rata. Kad je vladika Nikolaj došao u Čačak, pa jedan siromah ga zamolio za obuću, nema šta da nosi na nogama. I Nikolaj Velimirović skida cipele sa svojih nogu, daje tom siromahu, a đakona pošalje da im kupi opanke i on se u tim opancima vrati u svoj dvor u Žiči. Koliko je para taj čovjek dao sirotinji? Ja se nadam da će Gospod blagosloviti, da opet za Katenu, ako bude sreće i blagoslova, ako bude papira s obzirom na ukrajinsku krizu, jer je sad ogromna kriza papira i poskupljuje strahovito papir, da ću raditi knjigu Vladika Nikolaj u Americi, to je Vladika Nikolaj posle rata. Ostaje je sačuvana zaostavština Nikolaja Velimirovića, iz koje se vidi... Ti si došao do... Naravno, to jeste. Iz koje se vidi koliko je on pomoći slao, sačuvana prepiska njegova, komu se sve ne obraća za pomoć, za lekove, za odeću, za obuću. I on je to sve neštedimice davao. Ostale su sačuvane priznanice paketa koje je slao u Srbiju. A nije smeo kao Nikolaj Velimirović, nego izmišljao imena Nik Wells, Niko Vlatko, da bi se znalo da je on, ali da ne bi baš komunisti mogli da provale i da oduzmu to. Sa raznih adresa, razumete? To je nešto potresno. Prota Cokić, koji ga je znao neposredno posle Drugog svjetskog rata, koji je još studirao tamo teologiju, seća se da jedne prilike došli su mu neki ljudi i on jednog pozove u stranu Srbina i kaže, brate, ako imaš neki dolar, kupi mi jedne crne pantalone, nosim, kaže, mantiju ovako, kaže, juče sam posljednje svoje pantalone poslao jednom siromahu u Srbiju. Nikolaj Velimirović, to je taj čovjek za kojim su ljudi išli. I kada se upokojio, njegova zaostavština je bila samo jedan mali čilim na kome je... Ma da, i frule, te i to što... Šta je on imao? Nikakav novca. On je otišao sa ovog... Isto je tako otišao patrijarh, isto je tako otišao tac Justin. Najskromniji ljudi. Znači, a ostavili za sebe čudesno bogatstvo. Ostavili za sebe ono što bi mi još 2 veka da izučavamo, ne bi izučili. Ja moram da kažem nešto. Da je sreće, trebalo bi osnovati katedru za izučavanje dela njih trojice. I to na Bogoslovskom fakultetu. Hvala Bogu, sad su se pojavio jedan dobar časopis, zove se Nikolajevske studije, gdje jedna ozbiljna ekipa ljudi radi na tome da delo Nikolajevo i njegovih sledbenika pažljivo izuči. Do sad, koliko znam, su izašla 2 broja. Ne daj Bože da se to ugasi zbog nedostatka novca, ali kakvi smo mi Srbi i to može da se desi. Ali sve je to ništa prema ovome što su nam ostavili. Čuveni ruski filozof i ekonomista Valentin Katasonov, čovjek je još živ i delatan, pre nekog godina objavio je knjigu o Nikolajevom delu od 500 strana. I u toj knjizi je rekao, Nikolaj spada u velike svetitelje 20. veka, ali mnoge i prevazilazi time što je sve bitne teme, uključujući ekonomiju i sve druge, obradio u svom delu. Znači, mi imamo čime da se ponosimo. Da ne govorim, recimo, da je otac Kleopa Ilije, čuveni rumunski duhovnik, dolazio da se pita za savjet oca Justina i tako dalje. Mi imamo zaista čime da se ponosimo i to bi zaista trebalo se ponosimo. Ali ne da se ponosimo, kako kaže vladika Nikolaj, firmom, slavnom firmom na praznom dućanu, nego da i mi se potrudimo da sledujemo njihovim stopama koliko nam je moguće. Vlado, i ti i ja završili smo književnost na Filološkom fakultetu u Beogradu. Jedno intimno pitanje, da li postoji neki pisac koji je nekako, kada si ga pročitao, nekako ti je dao dovoljno snage da se odlučiš da hoćeš baš da studiraš književnost? Pa ja sam volao mnoge pisce, ali nisam se na taj način odlučio. Ja sam sad čak i zaboravio šta je ključni uticaj da studiram književnost. Mislim da je to ipak bilo vrlo značajno što sam imenog velikog profesora, Boška Ćalovića, jednog genijalnog, moćnog Dragačevca, koji je, ko zna, možda i 200 pesama, i na srpskom i na ruskom jeziku znao na pamet, i koji je mogao da bude profesor univerziteta. Ta moćna figura se trajno upečatila u moju ličnost i tada mislim da je uticaj njegove ličnosti na mene bio presudan, mada sam ja naravno bio čovjek koji se bavi pisanjem poezije i tako da sam ja neka vrsta propalog pesnika, čak imam i knjigu koja se zove Zapisi propalog pesnika. Bio sam intenzivno recimo u prepisci sa Ivanom Vlalićem, kao mlad čovjek. Ivan je bio divan čovjek, nikad ga nisam sreo, čuvam njegova pisma. On je sa takvom jednom pažnjom i ljubaznošću odgovarao na moje smešne poduhvate pesničke i tako dalje. Prekinuo sam tu prepisku kad je njemu sin poginuo na moru. Nisam znao šta da mu pišem. Ipak, zamisli, ti imaš 18 godina, čovjek koji je stradao, sin koga vam beskrajno voleo. Što je kasnije nastalo na 4 kanona. 4 kanona, da je on umolio Boga da živi dok ne završi 4 kanona. Jedno od najveličanstvenijih religioznih pesničkih tvorevina srpskog naroda. Tako da sam išao sam na pesničke susrete i tako dalje. Naravno, ako se govori o književnici koji su uticali na mene u nekom, da kažem, apsolutnom smislu, naravno, pored Dostojevskog, pored Njegoša i tako dalje, ali ključna dva, evo sada ću otvoreno to reći, to su Rajner Marija Rilke i Momčilo Nastasijević. Znači, to su ljudi, ja i danas kad mi je teško čitam ili Rilke ili Nastasijevića. Nije to usticalo da studiram književnost, ali me opredelilo za književnost. S tim što ja kasnije sam sam prestao da pišem pesme, ali sam ostao zainteresovan za poeziju u tom smislu religioznog tumačenja, jer naša, i to odgovorno tvrdim i ponovit ću, da mislim da u našoj savremenoj poeziji ima više istinske teologije nego u teološkim časopisima. Mi zaista smo imali sjajne pesnike, i danas imamo, hvala Bogu, neki su još uvijek živi, delat mi da ne pomenem nekoga, da drugog nekog ne uvredim i tako dalje, a imali smo i pesnike koji su davali lep moralni primjer, kao što je, njega ću pomenuti, Gojko Đogo, koji je zbog poezije bio spreman da ide na robiju. To je lep primjer moralne uzvišenosti i značaja koje je poezija imala u jednom ličnom svedočenju. Pa i Nušić je bio na robiji. Da, naravno, samo Nušić. To je najbolja priča Nušića. Kaže, ja sam u životu napisao samo 2 pesme i za obe sam bio u zatvoru. Ne zbog obe. Za prve pesma je bila glasila ovako. O volu i o heroju. Ne, to je druga. A to je druga? Kad je bio đak, njegove tetke koje su bile u Sedelice pričale su o tome da izvesni Paja, opštinski sekretar, prolazi pored apotekarove kuće, apotekarica svako jutro izlazi na prozor i oni tu nešto čučore. I on je od toga napisao 10-teračku pesmu gdje kaže da apotekarica očekuje Paju sekretara jer će tuda u načelstvo proći. Onda ga uhvati nastavničko veće i sa slušanjem treba se odredi kazna. I direktor kaže, postao je loš običaj da naša deca žrljaju svašta, da se brukaju i tako dalje. Evo, kaže, za profesora valjda geografije, kaže da on voli da pije. To, kaže, piše na zidu, ja sam to našao. A sad taj profesor, da bi odvratio direktoru, kaže, ja sam našao ovu pesmu. Škola hladna ko štenara, peći nikad tople nisu, mrznemo se na hemiji, istoriji i zemljopisu, mrznemo se isto tako i na matematiki, a direktor školska drva šalje svojoj svastiki. Tu skoči profesor književnosti i kaže se, ne kaže se matematiki i svastiki, nego matematici i svastici. Onda direktor prekine i kaže, nije to pitanje, nego da mi osudimo ovoga što je uvredio gospodina apotekara. I on dobije 3 dana školskog zatvora. Školski zatvor je podrazumevao da si ceo dan u podrumu, a uveče kad sva deca dođu kući, vodite famulus ili školski poslužitelj, još kod kuće dobiješ batine. To je prvi zatvor. A drugi je bio ovaj za ono srpska deco što čitati znate, iz ovoga pouku imate. U Srbiji prilike su take, babe slave preziru junake, zato ju ne možete se džabe, srpska deco, postanite babe. I on na sudu se brani, pošto je kralj Milan otišao na sahranu tašte nekog svoga prijatelja, adjutanta na sahranu nekog heroja, jeste. I na sudu se on brani i kaže, gospodine sudio, kaže, molim vas da shvatite, nemojte shvatiti da su to neke moje intencije, to je više jedan pesnički nagon. A sudija mu kaže, ali gospodin Nušiću, zakon upravo taj nagon kažnjava. I on dobije gotovo zato. I kaže, otac sam pristao da pišem poeziju i više ništa nisam pisao. Tako da, dobro, sad je ovo neka mala digresija, ali zanimljiva i svakako simpatična za Nušića, koji je genijalan čovjek kad je humor u pitanju. Ko zna koliko sam puta pročitao njegovu autobiografiju i nikad mi nije bila dosadna. Ja ne znam, samo su ozbiljni ljudi mogu da budu humoristi. Ja tu sada mnogo se vraćam Branku Ćopiću. Ćopić je genije. Apsolutno je genije proze. I ponovo uzimam da čitam i Baštu sljezove boje i Doživljaj Nikoletine Bursaća. To je ona priča o kojoj je pričao i Ković, koju priča Nemanja Dević i tako dalje, da mi partizanstvo i komunizam moramo da pokušamo da razdvojimo. Jer mnogi su otišli u partizane, ne želeći da budu komunisti, ali su tamo spakovani u komunistički format. I priča o Nikoletini Bursaću je priča o srpskom junaku. Ima priča kad izbijaju partizani na Kosovo i on svome drugu Jovici Ježu kaže da mora da ga ošiša, sredi, obrije, oblači najbolju uniformu, ako pogine, da imaš čim izađe pred kosovske junake. Znate? To je, Branimire, to je u stvari ona priča o kojoj mi stalno moramo se vraćamo našoj kulturi. Ono što je Slobo Antonić rekao pre 15 godina. Zašto bismo mi Dositeja Obradovića prepustili drugosrbijancima? Pa to je besmisleno. Čovjek je došao u Karađorđevu Srbiju kao rodoljub, napusti udobno mesto u kome je živeo, osudili ga... I Antonić je to rekao. I Antonić. Da, Antonić u knjizi o kulturnom ratu u Srbiji ima vrhunski ogled Pekić i Dositej. I on kaže, molim vas, pa to su prosvećeni rodoljubi. Borislav Pekić, kada se on odrekao demokratije? Nikada. A kada se odrekao srpske nacije? Nikada. Ali njegovo rodoljublje je prosvećeno rodoljublje. I Dositejevo, bez obzira na Dositejeve greške, mi moramo imati greške Dositejeve pred sobom. Slažem se. Ali da vidimo šta je dobro, šta nije. Rusi imaju jednu genijalnu biblioteku, ja bih mnogo volao kada bi to bilo moguće kod nas, ali kakva su vremena pitanja da će biti, zove se Projekt Kontra. Znači, sve značajne ličnosti ruske kulture dobijaju Projekt Kontra u 1 ili 2 toma. Recimo, čuveni sveštenik Leonardo da Vinci, ruskog 20. veka, Pavle Florenski, genije od matematike i fizike do filozofije, 2 toma Projekt Kontra. Šta je kod njega dobro, šta nije. Dostojevski, Projekt Kontra. Mihajl Bahtin, Projekt Kontra. Vasilij Rozanov, Projekt Kontra. Kao za i protiv Vuka Meše Selimovića. Tako je, da vidimo, jer mi kažu i afirmacija i kritika. Tako se to radi velika kultura. Ali mi, nažalost, još uvek to nismo. Da, slažem se sa tobom. Vlado, da se ne ogrešimo na današnji praznik, dužni smo da se zahvalimo fotografima Draganu Bosniću i Goranu Veljkoviću, koji su nam ustupili fotografije njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Pavla za ovu knjigu. Braćo, od srca vam hvala. Vlado, da li je poznata knjiga Justina Popovića, Filozofija i religija Fjodora Mihajlovića Dostojevskog, bila njegova doktorska disertacija koju su zapadni mentori odbili da uzmu razmatranje za disertaciju? Bogdan Lubardić, profesor Pravoslavnog bogoslovnog fakulteta, je napisao sjajnu studiju o ocu Justinu u Engleskoj i pozabavio se detaljno zašto mu nije bilo priznata. Dugo je bila teza da ona nije bila priznata samo zato što on kritikuje Zapad, ali nisu bili samo ti uzroci, bili su i neki drugi, da kažemo formalni, univerzitetski uzroci i tako dalje, ali tu knjigu zaista mogu da preporučim kao najozbiljniju knjigu o ocu Justinu u Engleskoj i njegovom periodu tamošnjeg sazrevanja. Međutim, činjenica da je ta knjiga vrlo oštro kritikovala zapadni pogled na svet, zapadno shvatanje, od papizma preko protestantizma do ateističkog kvazihumanizma. On je nju kasnije obličio i objavio baš u oči Drugog svjetskog rata pod naslovom Dostojevski u Evropi i slovenstvu i posvetio je dvojici stradalnika srpskog i ruskog pravoslavlja, Svetom patrijarhu Tihonu, ispovedniku koji je 1925. umro posle dugih komunističkih mučenja, i patrijarhu Varnavi koji je po svemu sudeći bio otrovan u doba konkordatske krize. Dakle, u toj knjizi otac Justin se opet kreće putem Nikolaja Velimirovića, koji je 1911. ili 1912. nisam sasvim siguran, objavio čuveni ogled Niče i Dostojevski, gde je rekao da su ta dva uma, ključ istoka i ključ zapada, koji će ući u veliki konflikt. I rekao je da predstoji odsudna borba Ničea i Dostojevskog i da u tom odsudnom trenutku, bez obzira što cenimo Ničea, tragičnog mislioca evropske krize, treba da stanemo uz Dostojevskog i njegovo svečoveštvo. I knjiga Riječi o svečoveku Nikolaja Velimirovića, koja je imala izvesnih heterodoksnih elemenata, jer je Nikolaj bio prijatelj sa Dimitrijem Mitrinovićem, čuvenim mladobosanskim ideologom, koji će kasnije biti jedan od tvoraca ideje Ujedinjene Evrope, ali istovremeno je okultista, jedan od tvoraca ideje New Age-a. Vrlo interesantno, onako. I Nikolaj u to vreme, u toj nekoj sintezi hrišćanstva, hinduizma, pod uticajem Mitrinovićem video rešenje, kasnije je sve to napustio. Čak je Dimitriju Nedanoviću napisao: voleo bih da se moje knjige koje sam pisao pre 1922. ne preštampavaju, jer iako su sjajne, one su imale izvesne heterodoksije u sebi, ali Nikolaj je jasno postavio pitanje Niče, Dostojevski. To će pitanje razraditi i otac Justin u svojoj sjajnoj knjizi, jer Dostojevski je složen. Vera Dostojevskog, Dostojevski je nam rekao, ljudi misle da sam ja neki blesan koji je tek tako primio veru, a ne znaju kroz kakav pakao sumnje je prošlo moje osama. Jer mi danas, kada slavimo Vaskrsenje Hristovo, mi vidimo raspon njegovog odnosa prema hrišćanstvu. A koji je to raspon? Pa ko je dao najžešće ateističke argumente nego Ivan Karamazov? Šta kaže Ivan Karamazov? Ne sumnjam ja da Bog postoji, nego ja neću njegov svet. To je svet u kome pate nevina deca. Ja to odbijam. Iako je karta nevina dečja suza. Tako je, znači ja tu kartu vraćam. Ali, isti taj Dostojevski, braću Karamazove, završava najuzvišenijom scenom. Ja sam je godinama čitao na Vaskrs, baš to posljednje poglavlje, kada su sahranili Iljušu, divnog dečaka koji je branio čast svoga oca, kapetana Snigirjova koji je otpušten iz vojske jer je volao da pije, koga je uvredio Dimitrije Karamazov, Aljošin brat, i na koga je mali Iljuša Snigirjov nasrnuo da bi odbranio, znači na Dimitrija Karamazova, da bi odbranio čast svoga oca. Prvo je u deljenju su prema njemu svi imali otpor, ali malo pomalo on se razboleo i na njegovoj sahrani celo je odeljenje to njegovo, na čelu sa dečkom, divnim mladićem, Koljom Krasotkinom, pametnim, i taj Kolja Krasotkin pita Aljošu Karamazova, kad posle one teške scene sahrane, koja je jedna od najpotresnijih scena u svetskoj književnosti, je li istina Karamazove da ćemo, kaže, svi jednoga dana vaskrsnuti i da ćemo se ponovo vidjeti? Aljoša Karamazov kaže, naravno da je istina. Svi ćemo vaskrsnuti, svi ćemo se vidjeti, svi ćemo jedni druge zagrliti i sve jedni drugima ispričati. I onda im kaže, deco, čitav život zavisi od nekoliko lepih uspomena iz djetinjstva. Vi ćete krenuti u život. I ko zna na šta ćete naići. Možda ćete jednog dana postati i loši ljudi. Ja ne želim da se to desi. Vi to ne morate biti. Ali ako se i to desi, ako budete ismevali sve sveto i čestito, Kad dođete do ovog dana, do ovog trenutka, kada smo se rastali sa našim Iljušom, tu stanite i recite ne. To se ne smije ispevati. Toga dana bio sam plemenit i dobar. I tako završavaju braća Karamazovi. Jer odgovor Ivanu Karamazovu nije racionalna argumentacija. Tako argumentiše đavo koji se Karamazovu javlja. Odgovor Ivanu Karamazovu je pokazivanje vere i Aljoše Karamazova i te dece koja znaju da će iz groba zasijati život, kao što iz Hristovog groba zasijao život i pobedio svaku laž, svaku smrt i svaku prevaru. Zato otac Justin govorio da je bez Hrista ovaj svet trkalište priviđenja kaldrmisano ljudskim lobanjama. Bez Hrista ovaj svet je besmislen. Hristos je smisao. Vladika Danilo je govorio da reč logos, koja ima preko 40 značenja u grčkom jeziku, na savremenom srpskom, nekada je starosrpskom bila slovo, ali sad je slovo samo grafema, bi se najbolje prevela kao smisao. U početku beše smisao i smisao beše Bog. I evanđelje koje se čita na Vaskrs je to. Evanđelje o logosu, o smislu koji je postao telo, koji je postao naš brat, koji je postao čovek, koji je ušao u sve ljudsko, osim greha, nije imao greha, jer greh nije ljudski nego demonski, i prošao zajedno sa nama kroz smrt. To je tajna Dostojevskog. Dostojevski veruje u vaskrsenje. To je ključ. Vlado, hvala ti puno na ovom vaskršnjem gostovanju u podcastu kod Brane. Hvala ti što si me zvao, ali moram da preporučim knjigu. Zašto da preporučim? Sad je glupo kao autor preporučuje svoju knjigu. Ja sam tu knjigu samo priredio. Ali sam se držao načela. Ne uspevam je u svakoj knjizi, ali ovdje, hvala Bogu, mi je uspela. Svako piše knjigu koju bi volao da pročita, nema je u knjižari. E, tako sam uradio. I koliko god sam je puta radio lekturu, korekturu, uvek je to bilo zanimljivo. To se čita kao najbolji roman. Ti njihovi životi toliko su čudesni, toliko su bogati, toliko su to bili živi ljudi, da ja ne znam ništa bolje nego da ljudima preporučim da ova teška, mračna vremena oradoste se i vide kako su oni prošli kroz lavirinte ovoga sveta i krenuli ka Hristu, suncu pravde, čije vaskrsenje slavimo. Jedan si zajedno sa Katenom inicijator ovog pisma koje je objavljeno pre nedelju dana, koje je potpisalo na ogroman broj srpskih, najznačajnijih srpskih intelektualaca, u kome smo s jedne strane iznali podršku Ruskoj federaciji u njihovoj borbi za život i za slobodu, sa jedne, ali i sa zahtevom srpskim vlastima da se ne uvode sankcije Ruskoj federaciji, a ti pritisci dolaze sa zapada. Sa druge strane bio je i onaj protest pre nedelju dana u petak, drugi po redu, ogroman također i protest ovde u Beogradu. 3/4 naroda podržava Rusku federaciju u ovom trenutku kada veliki broj, posebno kada su ove zapadne zemlje u pitanju, im okreću leđa i uvode im sankcije. Dostojevski je rekao da je srpski narod uvek bratski okrenut i da voli ruski narod, ali da određene političke elite su zagledane na zapad. Šta misliš kako će se ova situacija odvijati u nedeljama koje su ispred nas? A ja se povremeno pojavljam na raznim emisijama na YouTube-u, pa neki put me stave onako namračeno i kažu dolazi stravična katastrofa. Video sam to. Mada ja to nikad ne govorim. Izvučeno iz konteksta, moram priznati. Ja uvek govorim o apokalipsi kao procesu koji će se zaustaviti ako se mi pokajemo i vratimo Bogu i sebi, da nas, kako reče vladika Nikolaj, ne pokrije jeziva tama tuđinska sa lepim imenom i šarenom odećom. Ili Bog će pomoći ako ima kola. Tako je, upravo tako. E sad, kad je ova situacija u pitanju, ona je duboko tragična. Znači, jednostavno rečeno, to čak nije ni građanski rat između Srba i Hrvata, to je građanski rat između Srbijanaca i Crnogoraca. To je to. Ako hoćete da zamislite šta je tu tako strašno. ne daj Bože jednog takvog sukoba. Ali je činjenica da je Zapad neverovatno iskoristio Ukrajinu. Ja moram ovdje da pomenem tu sjajnu knjigu, ja je svima preporučujem, evo sad. Knjigu Bogdane Koljević-Griffith, koju je objavila Katena Mundi, o Zapadna raskršću, o periodu od 2015. do 2020. Ko bude tu knjigu pročitao, vidjet će da je ona matematički precizno dala sve što će se desiti na osnovu najozbiljnijih političkih analiza. Znači, nema knjige na srpskom jeziku iz koje će čovjek bolje razumeti šta se dešava, zaista. Dakle, promjena svjetskog poretka, nespremnost Zapada da se odrekne svoje hegemone uloge, odlučnost Amerike da iskoristi Ukrajinu kao klin koji treba da razbije Rusiju, sve se to vidi, sjajno napisano. I sad je ovo jedna ogromna tragedija. Međutim, u toj tragičnoj situaciji Srbi jasno moraju biti protiv bilo kakvog uvođenja sankcija. Ne samo Rusiji, nego bilo kome. Jer narod koji je preživeo sankcije na način na koji smo ga mi preživeli, ne sme nikome naneti takav bol i takav udarac, čak i da nije reč o bratskoj Rusiji. A kad je reč o bratskoj Rusiji, mi ne smemo da zaboravimo da srpske državnosti od Karađorđa do danas ne bi bilo bez Rusije. Oni su bili naši jedini istinski saveznici. Kao što je govorio veliki profesor istorije Dragoljub Živojinović, Englezi su nam u Prvom svjetskom ratu iz svojih razloga bili samo nevoljni saveznici, koji su na sve moguće načine čak ometali formiranje Solunskog fronta. Ali Rusi su uvek bili nesebični u pomoći. Oni su Karađorđu pomagali. U boju kod Malajnice Rusi i Srbi su zajedno bili. Kutuzov se borio sa nama zajedno. Ali kad je Napoleon napao Rusiju, naravno Rusija nije mogla da nam dalje pomaže, pri čemu je Rusija sklopila ipak takav mirovni sporazum da je imala sa sebe ostavila pravo da se i dalje upliće, da kažemo, u naše poslove da bi nam zaštitila od Turaka. Pa mi znamo da je general Černjajev sa dobrovoljcima koji su skupljali slovenski komiteti stigao ovde u Javorski rat 1876-78. Znamo da je car Nikolaj, kako kaže vladika Nikolaj, potvrdio žrtvu cara Lazara tako što je nespreman ušao u Prvi svjetski rat da bi zaštitio Srbiju. Jer svaki peti ruski vojnik u tom trenutku nije imao pušku. Znamo da su ruski oslobodioci, bez obzira na komunizam i zločine komunističke, koji su kasnije nastali, imali ključ ulogu u oslobađanju Beograda od nacista. Znamo, nas je Ruska federacija branila i u Skupštini Ujedinjenih nacija, kad je sprečeno usvajanje rezolucije o Srebrenici, i da i danas, zahvaljujući rezoluciji 1244 koju Rusi podržavaju, mi Kosovo i Metohiju, bez obzira što su okupirani, imamo u sastavu Srbije. Zadati udarac Rusiji, zabiti nož u leđa Rusiji, pa to je judinski poljubac. Jer Juda je poljubcem izdao sina čovečije, kako kaže Sveto pismo Novog Zaveta. Hristos pita Judu, podstičući ga na pokajanje, Judo, zar poljubcem izdaješ sina čovečijeg? Sva ta priča o tome da mi nismo ničiji neprijatelji, da je naš status neutralan, ali eto šta ćemo, moramo jer idemo u Europsku uniju, to je laž. Ne može se tako postupati. I svi ti potpisi koji se skupljaju, i svi ti protesti koji se organizuju, imaju za cilj da pokažu da se srpski narod ne odriče bratske i sestrinske Rusije. Vlast to mora imati u vidu. Jer ničija nije gorela do zore, ko s đavolom tikve sadi, o glavu mu se lupaju, ko pokuša da prevari narod, uvek na kraju naiđe na otpor koji će ga oduvati sa istorijske scene. Vladika Nikolaj je rekao da je Srbija soko koji će svojim pištanjem probuditi medveda Rusiju, a onda će ceo svet začuti propoved pravoslavlja. U jednom spisu iz njegove ostavštine, ja se nadam da će biti prilike da tu ostavštinu objavimo, barem delimično, u Kateni Mundi. I vrlo je jasno rekao da je glavna Karađorđeva ideja bila savez pravoslavnih balkanskih naroda sa oslonom na Rusiju. Ako Rusija u ovom ratu pobedi, istorijska slika se menja. Geopolitičke karte se ponovo pišu. Bogdana Koljević-Grifit u svojoj sjajnoj knjizi, koju ponovo preporučujem, Zapad na raskršću, jasno pokazuje šta bi to značilo za promjenu svetskog poretka. Ako Rusija pobedi, hrišćanstvo koje u Rusiji se ponovo unosi u zakone, da odbrani porodicu i porodične vrednosti, će opet imati šansu da zablista u svetu. A ako Rusija izgubi, kraj sveta je blizu, kraj istorije je blizu. I drugi dolazak Hristov, a pre toga vlast Antihrista i progon hrišćanstva do kraja i do srži. Ja to kažem ozbiljno, kažem otvoreno i kažem na svetlo Hristovo vaskrsenje, duboko i čvrsto verujući u ono što govorim. To ne znači da su Rusi idealni. To ne znači da voleti Rusiju znači klanjati se Putinu. To ne znači da biti uz Ruse znači biti uz Lavrova i Zaharovu. To znači biti uz večne arhetipske osnove Rusije i Srbije, a one su u Vaskrslom Hristu. Nije slučajno praunuk Fjodora Mihajlovića Dostojevskog, koji je više puta posjetio Srbiju, posljednji put 2005. Ne znam da li još živ, ali dao je recimo dva intervjua sjajna pečatu, rekao Dimitrije, da kad je video Kosovo i Metohiju, njemu je sve bilo jasno i shvatio je da su Srbi i Rusi apsolutno jedan narod. Za mene nije slučajno da praunuk Dostojevskog je to osjetio kad je bio dole, video svetinje, kad je video šta su Srbi pretrpeli, da je u njemu progovorio duh njegovog slavnog pretka. A mi smo zaista u Hristu jedan narod. Ne znači da budemo naivni politički, ne znači da verujemo u partizanske priče iz Bosanske šume 42. da se Staljinova ćerka Svetlana udala za kralja Petra. Ne treba to da radimo. Nama nije potrebna naivnost, ta politička lakovernost. Ali ako se odreknemo Rusije, ako se odreknemo našeg bratstva, mi se dubinski odričemo Hrista koji je, kako je govorio sveti Justin Ćelijski, Bog slovenskih očajnika. Sa Hristom do kraja i netremice, kroz mrčave istorije, ka svetlom vaskrsenju, o kome pevamo, Vaskrsenja dan je, prosvetlimo se narode, Pasha je gospodnja Pasha, od smrti u život i sa zemlje na nebo prevede nas Hristos Bog dok mu pevamo pobedničku pesmu. Hristos Vaskrse. Vajsni Vaskrse. Braćo i sestre, sve vas pozdravljam sa krilaticom naše izdavačke kuće Catena Mundi. Mislite hrabro i osetite slobodu.